Evo nam jubilarne 50. epizode podcasta Sextant, a prigodno je došao glavni hrvatski podcaster Ratko Martinović. Bok kral živio. Živio, da ovo glavni mi malo sporno, alora. oraj. A, nije, ko je, ko je, glavni? Je? Poglavar podcastera. poglavar, ono. Poglavnik. Da, neka. Znaš kako, kako ti ono kažeš, šta ima ovaj? Da, da, pa nema ništa, evo da, Nema ništa, sad je ovo, ovaj znaš kao, ovo je vrijeme pa su domjenci snimanja i tako je zabavno, bar, ako ništa drugo. Svjetsko prvenstvo nas je zmorilo, vjerovatno, ali... A Tamo smo uhvatili uh, formu, pa... Malo je i dodijalo više, ono, pravo ti kažem. Ono. Da, meni nije. Ovaj, dodijalo bi mi da smo ispali u smiju finala kad smo došli do kraja. Ovaj. Ona nek ide, jel? Da, da, da. <laughs> A dobro. Ovaj. Dobro, evo, danas pričamo o... Pričamo samo o misterijima. Pričamo o Netflixovoj seriji Drevna apokalipsa. Mm piramidama, američkim piramidama, karti Pirija Rejsa, Gebekli Tepe u drevnim megalitima, velikom potopu, udaru kometa, izgubljenim civilizacijama. Ima li mm. još nešto? Faj. Pa nema, to je više manje to. To je više moj, majetovo, faj. Evo, ajmo početi. Ti si sigurno pogledao dokumentarnu seriju Drevna apokalipsa od Hancocka mm. na Netflixu. E, koji su tvoji dojmovi? Faj. Pa znaš šta, to je mi je onako, kao bih rekao, idealna grafička ovaj, vizija knjige Čarobnjaci bogova, pa onda, mislim, koje ti si isto čitao, pa onda koje... Ja još uvijek čitam, nisam priveo u kraju. I vrlo sredo. dobro, mislim, da, ja. ono, pošto čitaš, a kažem, ova gledatelj, pretpostavljam da su isto nešto gledali, Henko je ono javno od, od čitave te plejade, ovaj, alternativnih autora, je, ja vam rekao bi, top 3 najtalentiranje pica, pa onda... Koja su druga dva? Pa sad baš razmišljam koja bi druga dva bila. Ima, im, ima dobrih u biti. Ima dobrih, ali on je onako baš odskača. Me, Ajke recimo. Ajke, da. Ajke sigurno tu. To nekom je možda malo pretežak jedino ovaj njegov. Dobri, ako se e, bavi drugim stvarima. Da, je, ja, da čisto pričamo o načinu, ovaj, načinu pisanja, on jako dobro saživa. Jako dobro saživima, možda malo i previše dobro saživima, pa onda ljude zagustne ta količina informacija, dok je nekakva savršena kombinacija, ako bi sporedio s drugima, između tog, tog poetskog nekog, ovaj, poetske naracije, lijepog opisivanja, s druge strane, ovako, dobra kategorizacije i e, slaganja knjige same, ovaj, pa i pisanja svoga narativa, znači, koje je u biti u serijalu, nešto te pokovali, bi se dosta dobro prikazano, ovaj, da, je na cijelu je sve, ovaj, to? Ja mislim da ne. je, da. Mislim da je rekao je kod Rogana u podkastu da je apsolutno on, ovaj, više manje taj dokumentarac i on plus Randall Carlson i plus još neki koji su se e, uključivali. Više manje ono što on nije radio su ovi, što si ti rekao, tvoji sinke ovi ovaj, momenti, a to je produkcija ta gdje, je, koja rekao bi onako najveći plus dokumentarnog filma, a izuzev samo naracija ako neko nije odranje upoznao s njome, mi je grafički prikazi, nekih lokaliteta koji su ne samo prikazi onoga što imamo danas, što danas vidimo, ali naravno s obzirom da je neke neki lokaliteta poput to ovaj je Buang padang u Piramide ili Zigurata u Indoneziji nisu dobili pretjerano zubu vremena ili nekakvom nasilju iz relativno nedane prošlosti, on je ne samo pokazao kako danas izgledaju nego je dao si dosta oduška odnosno na koji je radio taj ne znam to siđe ili što već. Dao da. si dosta oduška i napravio je i onako kreativno kako bi to moglo izgledati. Neku projekciju, kako je to, da, šta je to možda bilo? Sve je to možda bilo i to vrlo onako dobru projekciju. Znači, nije, čini mi se da nije išao previše u nekakvo fantaziranje, nego isključivo su radile na onom što je snimljeno i onom što, recimo kad sam spomenuo tu piramidu, onom što se nalazi u zunutra, što unutrašnjosti s obzirom na više različitih ovih načina mjerenja, to je, ne znam, ono, lidar, sonar i slično, jel, dosta popularni u jako da, danas, da. I mislim da je dosta, do, dosta dobra, dobar taj dio, dakle vidjet ćete ako ništa drugo, ako ste sve već vidjeli, ako ste pročitali čarobnjake bogova, vidjet ćete e, ilustracije i vidjet ćete grafičke prikaze, pa čak onako interaktivne mape nekih sajtova koje niste nikad ranije vidjeli i to mi je onako fantastična stvar, jel kažem, baš onako više ne moram sam davati sebi na maštu, kako to zapravo izgleda kako je možda izgledalo nego sad vidim kako je vrlo vjerojatno izgledalo što je velika velika stvar On, sad opet da se vratim na Čarobnjake bogova, kažem kenkog stvarno lijepo piše i vas on onako gotovo ovaj, e, beletristički uroni u, u sadržaj pa onda je, kažem ko, ko nije čitao mislim da je zanimljiva onako šarmantno šarmanto piše šmekerski sviđa mi se taj dio i nar neko se može sviđati narati manje nekome više ali rekao bi da je onako zanimljivo štivo ono što bi očekivao. Dakle, nekakav onako pravi punokrvni Indiana Jones ovaj, ali Marty Mystery recimo. Ili je wanna be Indiana Jones. Da, ovaj. wanna be Indiana Jones. Wanna be Marty Mystery. Ali, ajmo reći da ima nekakve elemente. E, naravno, da takvih ljudi za prave nema ovaj, u stvarnosti, ali kažem, ne možeš ti stvarno ono ući tamo bez dozvole u neki znaš, u piramidu, neki. Pa da dokumentarcu govore da nije dobio dozvolu za snimanje neke stvari. Znači, nema šanse da bi kao bili sveučilišni profesor kao Martin Mister i revolucionalni istraživač, šarmer žena i onda s druge strane čovjek koji sa alternativnim načinom pogledom na stvari dobiva dozvolu da izvještava sa mainstream ovaj, lokaliteta, to nema šanse, to je u stvarnosti nemoguće. Zato što bi mu za početak ustosi tih arhe, e, arheoloških nalazišta ili nekakvi ministri bi mu zabranjivali da se tamo pojavi. Čli kad bi imao bilo kakav alternativni pogled da ono što oni iznose kao Alternativno isto. da. Ali šta je zanimljivo, da mu e, ovdje e, Hancocku nisu zabranili zapravo, e, osim e, kod one zmije u Americi, onaj, kak se zove... Nisu zabranili, on no, ne smije doći u Gizu, recimo. U Gizu ne smije doći? Ne smije doći u Gizu. Jer tamo u kavgi s onim e, Zahijem Havasom. Da. da, Zahijem on je u kavgu, ja mislim, on sam sasvom. <laughs> Dobro, Zahij je car, no, Da, jer on je, mislim... Kako neš biti s njim u kavu i kad čovjek prodaje e, ovaj, povlašteni pristup, vlastiti povlašteni pristup e, raznim internet servisima, odnosno platformama gdje isključivo on ima pravo ući. U većinu tih piramide, grobnica, e, znači to je ne da je sukob interesa, to je ono frapantan sukob interesa, ali to je u Egiptu normalno, jel? Ali to je zanimljivo da je jedna vrlo ozbiljna grana znanosti e, zapravo ovisi o nekom čovjeku koji je onako ne, ne, znam je li korumpiran ili nije, ali očito tamo, zahvaljujući nekim privatnim vezama, glavna faca koja već 30 godina vedri i oblači tim egipatskim... Pa vidi, korumpiran ili nije, znači bio je, hvalio se s tim da je on bio na čelu egipatskih ovaj, umjetnina, odnosno antikviteta, zato što je osobni prijatelj, ili ja ne znam što još, od Mubarakove supruge. Znači njezin kućni prijatelj, to je već onako kad se s time hvališ, već je to mi onako teški Balkan, rekao bi čak malo, ono, Egipat, Afrika, e, Afrika u najboljem sjaju Onda s druge strane, evo, 2012. su počeli sa relokacijom, odnosno dislokacijom ovog muzeja iz centra mm -hmm. Kaira, koji je bio, pa zna da je to baš na Tahirat trgu, onaj čisti grubi centar, dakle te legendarni muzej antikviteta, dislocirali su ga u e, Gizu. To će biti jedan najveći muzeja na svijetu, ako ne i najveći. E, Košto je 180 milijuna dolara, pa je onda 300 milijuna, pa 400, pa 800. Pa e, je trebao biti otvoren e, u jesu 2019. pa je e, prva procesija za otvorenje bila počeo 2020. pa korona, pa druga procesija za otvaranje iz Kajera 2021. i evo do danas je milijardu i sto milijuna već košta i nije otvoren. Znači ako to nije korupcija, ne znam... Ovo ka... žičara na kvadratu. <laughs> da, da, da kako to nazva, to <laughs> Ajmo reći, jako puno ovih red flagova pučuje da je korumpiran neko, a sad... je ja, to... ali meni zanimljivo što onda znanstveni koji hoće istraživati tamo, koji ti dođeš kod takvog čovjeka dobi dozvolu, u principu, mm. onda ti on usmjerava uopće neki tok koji u znanstvena istraživanja i šta će na kraju izići iz cijele... Pa najgore ti interpretaciju napraviti. Znači da, recimo iz dvije tisuće šest tim nekakav arheologa francuza je pronašao e, sa isto tim nekakvim sonarima, lidarima o čime već e, pa je onako udubljenja, ne, e, rekao bih praznine u, u jednom području ZNIL e, relativno blizu Gize i kada su ih pitali ono revolucijalno otkriće, kad su ih pitali šta bi to moglo biti, oni su rekli da se navede dvorana spisa kad su dali tu interpretaciju ovama, zabranja istraživanja, Uđe, ja. pedala. Znači, ne smiješ dati nikakvu interpretaciju, šokantu moraš lagati, ja bih čak rekao. To je, spominjat ćemo i Gebekli Tepe, uh -huh. to je Klaus Schmidt koji je otkrio Gebekli Tepe, imao s tim veliki problem, jer kad je radio preliminarna ova radio karbonska datiranja, onda je vidio da je to predstaro i onda se bojao davati interpretaciju što bi to moglo biti i šutio je javno oko datuma njegovih ovaj, otkrića koje je dao na tri različita sveučilišta. U Njemačkoj dao su mu tri, tri ista praktički datuma. Znamo prilike u kojem vremenu i on se bojao javno zbog Egipta, zbog iskustva sa Egiptolozima. Bojao se javno obznaniti to dok nije bio 1000% siguran koliko je to staro jel? u Egiptu bi imao ogromnu obstrukciju, pa sjetimo se samo onih e, otkrića one tajne komore i e, onih, e, pa ne znam kako to nazvati, cirkusa što je radio Zaki Havas, dakle sa onim prodajom. E, znači, onako, ko je bio u Egiptu zna, znači to je onako ono, najniže ono, šipicarenje, naj, naj, znači on tipa ne, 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 želi dati egipatskom, sam sebi ne želi dati dozvolu za bušenjem i onda prodaje, prvo proda Singapurskoj nekoj tvrci koja ima te robote, za 150.000 dolara, ko zna gdje su te pare završile, onda prodaje nešto geografiku, prodaje ekskluzivno pravo da snima to otvorenje u live -u. Znači onako, e, kuđu, ne znam kako bi to nazvao, onako radi šibicarske nekakve stvari koje su možda revolucionarnog značaja. I onda e, probi jednu rupu, tajnoj komori i otkri da postoji druga tajna komora, a ono niko sretni od njega i onda, e, onda ovima, tu licencu koju je prodao, prodaje drugima licencu za otvaranje druge tajne komore po tri puta većim novcima. Kuđiš, pa onda četiri godine nije mogao naći nikog koji to plati. vjeruj mi. Sad ja govorim samo onaj vrh ledana Jasno, ko znaš šta je tamo što mi ne znamo. I onda čuvić. ti pa koliko je milijuna dobio za to da onaj serijal, ne znam si, serijal uh, vidio Trumpa, uh, pripravnik od Trumpa. I onda ti on bio, uzimo mlade uh, egiptologe i dovodio tamo i njim reality show za isto nekakav, ja mislim da nešto geografik ne? i onda tamo urlo na njih urlo krevelju, se ovo ovaj, je izbacio, izgura je van, izbacio, ti si otpuštena. Znači ono, kuš gledaš onako, e, gledaš i ne možeš vjerovati, onako toliko je, toki je cringe i toliko je bizarno da moraš e, gledat, kužeš I gledaš to jer je to je jedan da, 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 da. bizarni dokumentarac koja sam gledao i to ti je ono kult ličnosti plus e, sitni, onako, sitne strasti, ogroman ego koji je već čitao Egipta i kažem, s druge strane, taj nekakav e, autoritativni, diktatorski čak, re, ono što je vidio od Mubaraka, način ponašanja, gdje on zapravo htio biti Mubaraka, ali... Ovaj, Na ovom području možda ono samo. I onda ono, z, z, muslimansko bratstvo smijeni Mubaraka, zavrči znači za zatvor zbog korupcije, bude godinu dana u zatvoru i onda dođe Sisi, onda oslobodi Mubaraka iz zatvora i opet ga vrati na načelo. Ba joj, to je, Koji car Mi sad ono ima suđenje neka za ovaj, za korupciju tamo. Kužiš, takvi ti ljudi onda ti vedre i oblače, onda ti to zapravo ti, ti bilo kakav progres. A onda opet s druge ovo problem u Turskoj gdje se događaju stvari preko koljena, ono, naš, tipa, Njemci imaju koncesiju, pa Turci hoće sami istraživati, ovima ne daju dozvola za iskupavanje, da im istekne koncesija. I onda kad im istekne koncesija, oni na lokalitetu gdje Tepe konkretno, a vjerojatno što raditi u Karahan Tepe, da bi dobili što više turista, ne zbog novaca, nego zato da se popularizira taj nekakav anatolski ovaj, turcizam, kako to nazvali radi veliku poljudsku ljepoticu, kako se ja znam narugati, odnosno školjku. Kriveno, ono. Školjku, snimao sam to videima, pa ima je na YouTube-u je na kanalu. Da, da. Kako su, snimao sam nekakve pop potpore na stupove, te školjke gdje oni zapravo uništ uništili su nekakve stele i samog lokaliteta, tako da bi se bolja školjka mogla, ovaj, da se ne bi habala, ovaj, da bi lakše ulegla u sam lokalitet, tako da ljudi imaju, odnosno arheolozi i ostali ljudi, TV kamere da imaju bolje osvjetljenje, odnosno sjenu koja pada, što opet s druge strane nema nikakvog smisla s obzirom ako je lokalitet Trastor Arheološke observatori kao će vidjeti zvijezde nad Jasne. nebom, koje naravno ne moraju biti, nisu ni slične kao zvijezda nebo nekoć u tom vremenu kada je sagrađeno, bez obzira ono daj mi malo da gledamo ovaj. Da, šta se da vidim motivaciju ti? ljudi, a ne da sam u, da. pod ovaj, kupolom. A i pitanje šta se štiti sa tom kupolom, mislim, znaš? Ovaj. Pa kao sun, jako je to, vruće, vruće i turistima to smeta, šta ja znam, ne znam, tako je obješnjeno, se ja. Kužiš, ja ono, nemaš te dvije, stru, dvije različite krajnice tamo gdje ti ne ide ništa da iskopavaš ako ne daš ogromne novce i to traje sto godina ili ovdje gdje su preprogresivni pa onda uništavaju lokalitet jer e, postoji ono, kao kažu, ovaj, ne, ne postoji slad između arheologa i bauštelaca ovaj koji... O, jasno, šta bauštelca briga, ono, napravi, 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 kaž, šta napravi šta to i to i napravi to i to i to je to, nema. To što se malo zaklesao neki stari spomenik što nema pa bez... da, onda arheolozi čupaju kosu i to je to, ja. Znači, maš te, da, da, da. I on, a Graham Hengok je, nekako rekao bi, između te dvije, te, te dvije vatre, jel? Kužim, ono. Ali njemu su uglavnom dali dozvole, meni, meni je zapravo iznenađujuće da su mu dali, čak je dosta tih ljudi iz tih nalazišta je razgovaralo s njim, ono, mm. u, tipa ovo u Indoneziji. Meni je ta, ta, to nalazište u Indoneziji bilo spektakularno. Je, je, uglavno. fenomenalno i jako lijepo, opet, ona grafička. Da, da, pazi, 50.000 nekih stupova ovaj je to, čovječe, i sad kad gledaš to, kao, kako su ti stupovi razbacani. Stvarno znači, imaš dojam da je neka apokalipsa se dogodila. Ja sumnjam da su ljudi išli poslije i 50.000 tih stupova rušili okolo. Znači. Očito su neke prirodne nepogode to razbacale okolo. Pa vidi, ono nekako logično što ti pada na da je potresao, erozija nekako, je nešto da. tako slično? Da. koliko je jak potres bio, o tom potom, ono... Znači. ne možeš znati. možda jesu ljudi. Mislim, ljudi su, Imaju, ajmo reći, povijest uništavanja. I nedavne, I nedavne povijest, nedavna povijest isila, recimo. Ima, ali znaš, ovo je 50.000 stupova koje ti tražiš. Kome se to da, čovječ? Znači, ako možeš nekim topom grunuti nešto, ok. Da da, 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 Sad kažem, opet je nejasna motivacija, je moguće da, da... Je moguće da nije, to je teško reći, zato što kažem, ako je motivacija vjerske prirode, onda bi im se možda i dalo uništavati čak u to... dugogodišnje uništavanje nečega ako je to nešto što je... Nije po ja. da, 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 što udara u svetinje tvoje religije ili nekakva stara religija, onda, kažem, povijest ovaj, pa povijest bogomolja po Europi, već i povijest gradnje crkava na drugim crkvama, znači, da, da, nevezano dođe, koje je jel? Ja. Dođe nova vjera, kaže, ajmo, mm. ajmo. meni fascinantno kako sam čitao da su e, Turci jedno 8 mjeseci pokušavali razmontirati onu drugu piramidu o, a, u Egiptu. Mm -hmm. Da su isprobavali topove tamo i tako ono. Pa da, uništili su. Pa ovaj ulaz u koji se ulazi je dinamitom probijeno. Ovaj. Mislite, ne znam kojem stoljeću se koji... Nije novije datuma. Da, da, tema, da, da, reč, da, da. Neko vrijeme, ovaj, nek par stoljeća prošlo sigurno. I da, one pravi na... Pa mislim piramida cijela po sebi je izgledala značajno drugačije. Imala je i fasadu, imala je i piramidiju gore na vrhu. Najvjerojatnije sad opet, to je po žbuki koja je pronađena, vjerojatno je bila bijela podlog je, pa onda zamislite na toj vrućini da se svjetlo odbija. Odbija od nju i taj gore kao izgledati kao nekakav svjetionik, kao doslovno faro ovaj u daljini vjerovatno s obzirom na snagu svjetla i sve. Kaj pitanje to je to sve, kažem ovo sve teška špekulacije, ali neke od tih špekulacija su vjerovatnije, neke su manje vjerovatnije s obzirom da su prašne piramidi one koji se nalaze by way, to u tom muzeju antikviteta ovaj, koji se nalaze tamo. Muzej je veleban ovaj, koji se novi gradi mm. bez daljnjega, ali cirkusiranje koje su najavili, to je mi baš Slaven Škrobat koji mi je bio gost ovaj U mi je pričao neke stvari koje sam nisam ni sam znao da kakav je njihov plan, a njiho, njihov plan je zagraditi e, Kompletan, kompletnu gizu, napraviti hotele, na, napraviti to je vidiko, sam čak i sam vidio i brutalno naplaćivati ovaj, sve te ture, da se ide vlakićem oko tih piramida. Znači, ba, to je ono... Uništavanje, uništavanje za skećovi. Uništavanje, pa ne samo uništavanje, onemogućavanje ljudi da vide ovaj da sami počnu razmišljati, da izgubiš kontekst o pravoj funkciji, funkciji tih građevina. Jer ako ti neko kaže da je to grobnica, a ti možda misliš da nije ili je, nemaš nikakvog konteksta, nego da vjeruješ u ono što ti oni kažu. Znači, doslovno ti onemogućava on nekakav ono, imaginaciju da ti sad sam odeš i razmišljaš o tome. Da. Dakle, onako, dogmatizam u arheologiji i povijesti, mislim da je vrlo loša stvar. Ovaj. Vrlo loša stvar, ali kažem, sreća u tome je da... Svaki put kad se pokušalo tako nešto napraviti, da onda još više potakne nezavisne istraživače, alternativni istraživače, pa čak onako i budaletine koje imaju pravo, pa svako ima pravo Jasno, na svoje mogući. mišljenje, koliko god ono bilo krivo. Ovaj. I si primijetio je zapravo da e, ove teme su recimo prije par godina doista bile ono opskurna alternativa po opskurnim portalima. I časopisima sad više nisu. Pa vidi, ali opet, uh, recimo primjer... Nisu ni pravi mainstream, ono, ali da, da. nisu više potpuno obskurni. No. Da, sad kad ga gledamo malo ranije u prošlo, znači pje, knjiga o pravim star, prave starosti, ono su Saži Oriona, povezan sa, pojas Oriona sa piramidama i prave starosti Svinge, sad imaju ti te tri knjige su izdate, kod nas mislim da je Mozaik knjiga izdava, nisam to posto siguran, ali se mogu još pronaći negdje u knjižicama i mislim, je, Buvala, i jel? Buvala je Znači, te knjige kad su izašle, oni su prodali se u par milima primjeraka i taj dokumentarac kad je izašao koje je e, inače, ovaj, e, kako se zove, Charlton Heston mm -hmm. I dao je dao naraciju, vi se mogu sjetiti ovaj. E, Charlton Heston je bio e, govornik, odnosno ne samo naracija, nego i čovjek koji je vodio kroz dokumentarac. To je bio u tom trenutku najgledaniji, 1993. Dokum, najgledaniji dokumentarac u povijesti američke televizije u, u live -u. Znači da je čak i tada nije već 1993 se moglo nasluti da tema iskače iz nekakvih onih Zeharija Sićin okvira koji su onako već za nekako predavanja malo obskurnije neke momente. Iako kažu koje je htio nabaviti knjige, nabavio ih i Kaže Kažu ti ti dokumentarci od Hancocka i Bovala su promijenili priču, dakle Henkok je već od 90-ih mijenio narativ. Upravo zbog to što radi, ako je, pošto radi ovdje dokumentarci, on isključivi narativ Njegu, to su njegove knjige, njegov scenarij za dokumentarac, čovjek zna što radi. Znači, on je ono, dugovodični mainstream novinar, radio znači, me, novina u Engleskoj, znači čovjek zna iz novinarske perspektive raditi priču, radio dokumentarce. Znači idealan čovjek na idealnom mjestu i onda kasnije to radio i sa nekim drugim stvarima, sa psihodelicima 2000-ih i onda je, to, je, tamo isto to progurao u jedan mainstream, ono što su radili McKenna i ostali 90-ih, pa ne znam i... Šulgin i slični, 80-ih i ranije, e, Timotij 70-ih, Huxle 60-ih itd. E, ovaj je napravio ono što su radili Deniken e, u e, ovome, Sitchin u, u ovome, isto tako alternativna arheologija, Digo je to jedan u Mestri mislim da je, kažem, čak u dva, tri pravca je uspio popularizirati nekakvu alternativnu znanost. I da primetio da, da ga je ekipa Stagardiana napala kao da je to najopasniji show na Netflixu? Kaže, jer promiče teorije zavjeri, šapuće teoretičar zavjera u svakom od nas. Aha, ma jo je dobro, Gar, Guardian je ono... <laughs> on nemojte je... to gledati Da, Guardian je ono... Kao mislim, postaćete teoretičar... čita ubra? Guardian, stvarno... A šta, moraš čitati Guardian, zato što je to jedna... Ovaj, ne, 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 ovaj, ne ovaj, ja. pričavam se, ko uzim ozbiljno Guardian... Ovaj. Ne, to je, to je to što se slažem, ja, ali moraš ga čitati kao fenomen, znaš... Pa vidi, o... čitaš i indeks kao fenomen a kaže Čisto da vidiš tu orgiju mržnje. Je da, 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 vidiš šta se događa, i, ali ono, ne treba shvatiti ozbiljno to. Da. Koliko god da se zla, ozbiljno, ne kažem da se treba shvatiti ozbiljno, ni Grand Hancocka. Treba pročitati da. pa razmisliti. Kritički promatrat definitivno Kritički njega. Kritički ali je zanimljivo, kažem, kategorija napada koji, je, koje, koji sebe uzima za ozbiljno, da si je neozbiljan, a mislim da puno neozbiljniji kao mediji od Hancock ovog uh, pisanja, da ne pričamo o talentiranosti u novinarstvu, iznošenju priče, a kamoli znači, uh, li u znači Hancock je tri kopne iz The sličnih. Uh. Znači, koliko on truda uloži u to čovječe? Um. To je ogroman trud, 30 godina istraživanja. to, ta, kažete uh, z, z, ako niš drugo, talentiran pisac i talentiran uh, spisateljski novinar. Ovi ovaj su antitalenti i ono, da ne, ono, najniže vrste. Ali meni je to zanimljivo, ta to objašnjenje, kaže, jer šapući je teoretičar zavira u svakom odnako, da, ono, znači. se kao da te ne zavede, ovo. Ovaj. Je, ona, vi reći da takav medij šapuće je paralelno u svakom od <laughs> pa moguće i to. Zašto znači, je puno opasnije, ljudi, budite teoretičari zavire, šizofrenije, opasna stvara, a nju ćete dobiti čitajući medije, da. poput Guardiana. <laughs> da. A daj mi reći, koja je tebi najslabija točka te serije, ovaj, znači, ja sam je gledao i gledao sam je u komadu, odmah sam zgazio svih osam epizoda, jer je bilo mi jako zanimljivo te, što si rekao, vizualizacije svih tih lokaliteta koje, inače, naravno, možemo i to sve proguglati, ali kad to ipak jedan Netflix onako dobro produkcijski odradi, to ipak na jednoj višoj razini i te ti renderi, kako je to možda izgledalo i ta priča koja je lijepo povezana i da vidiš te krajulike geografski gdje se to sve nalazi, ovaj, znaš. Ali, e... Ja sam primijetio, recimo, da nema sad tu neke kritike na račun Henkoka u samoj seriji. oni je ispričao svoju priču... Osim kada oni govore o meni, oni mrze, šta taj džiro, je. E, Da, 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 oni mene mrze, ja sam... Što ovo. mi onako malo, da, to mi onak, da, mislim... kažu, lame. Da. Da, lame, da, da, evo. Koji, koji su tebi najslabije točke u cijeloj priči? Pa vidi, narativ. Mislim, da. narativ je ono što drži cijelu priču na okupu, a neke stvari, mislim, onako, naravno, to su pričali nešto prije podcasta, mm. pa sad mogu ovaj, nužno ponoviti. Da, mi se čini da, da, je prodao prava za um, čarobnjake med of the Gods, odvojeno od before, America Before, ovaj, misli, njegove nove, nove. Mislim, njegove još nešto onda? Pa da, čini mi se i onda u ovom narativu, dva isprepletena narativa, usko povezana, nisu uopće, gotovo da nije ni koketirao sa ovom drugom knjigom, a i onda dobijaš nekakve rupe u fabuli e, koje nužno nisu morale biti tu, mogu ih je samo ovlaštvo spomenuti. Neke je spomenuto duše, ali jako u uh, sitnim elementima. I onda ti tu dobijaš u biti na ono tipično navlačenje, kao na suđenju, znaš kad ideš raditi svoj narativ kao suđenje tipa obitelji Manson. Ima knjiga, ono, jedan onako bestseller američki, prijedno dvije godine koji je Tarantino zanimljivo kod Joe Rogan rekao da je knjigu pročita i onda je napravio Once Time in Hollywood. Ova, mu je, knjiga mu je potpuno probudila sve što je, ja vidi ko pročita tu knjigu, ja nisam pročitao, pročitao sam neke dijelove koje sam mogao skinjim preko interneta, ovaj. Ali knjiga je izvanredna, i čovjeka koji je bio kod Rogana, isto u podcastu, knjiga pokazuje na ma, ma, masivnost rupa u narativu oko obitelj, motiva ubojstva obitelji Manson i kako je sve to zapravo izmišljeno i pitanje koji su bili pravi motivi. E, tako mi se ovdje čini, sada uzet ću primjer, ovi ovaj, ovaj, mount builderi ili graditelji humaka u SAD-u, koje su više različiti kultura, dakle sad pitanje je li to velika kultura, ja mislim da nije, nego je bilo više različiti, kako oni imaju veze sa udarom kometa Kovis. Ako imaju veze, možda imaju veze sa nekakvim mitološkim momentom gdje su oni sad stotinama tisućama godina kasnije imali priče od svojih prabaka, pradjedova o tom što se desilo. Ali sada su oni baš neke stvari ili derinkuju one skloništa u e, Turskoj. E, mislim da su neke stvari dosta e, razdužene, vremenski. Ne kaže nužno da to nije istina nego kažem Ali ni nije iz... mi kupio da je to staro 12.000 godina da rinkuju a da ova priča koju kažu jedna tisuća godina nije istinita. Ja mislim da Priča od tisuća godina nije istinita, ali nipošto ni, pošto, nisam siguran da je to staro od tisuća godina, zato nije staro šest tisuća godina, tisuća godina ili tisuća godina. To je samo njegova interpretacija koja mu paše u priču. To da, je interp čeljenje interpretacije, ono, uh, imam super lokalitet, ja mogu ga ubaciti, Dobro izgleda, jer, ok. jer sam prodao osam epizoda, a ne šest <laughs> Da, možeš. Čini mi se. Ovaj, uh, Rastegniš scenarij, pa ćeš scenarij koji uh, je odličan sam za sebe i ne, uopće ga nije morao uklapati u narati. Ali onda kada ga e, nasilno ukopa u narativ, onda dobivaš problem s narativom. Znači, neke te stvari su fenomenalne, ali sad bi to mogli nabrajati Malta i sve ostalo ako Ima različitih tih sad, da, da, da. dijelova u, te, u tom, da ne dajem previše spoiler za ove koji nisu pogledali, ali onako dosta nastavaka, bar tri nastavka, evo sad onako što je pada na pamet, i iznimno odudaraju od, ne, ne odudaraju nužno, ali mogu iznimno odudarati od same priče. Onda kad e, otkriš jednu rupu, to je problem s narativom, opet se vraćam na suđenje, problem kad nađeš jednu rupu u narativu, pada ti pred poratom, najčešće cijelu narativ. A to čine kao gled, e, onako nekakva kombinacija ljudi koja je su gledatelji Netflixa. To ti može ne, biti no. Štefica iz Španskog, a može biti i doktor znanosti sa Ruđara. Koji opet ima neke svoje predrasude, neke svoje ovaj, stavove u svemu i sad isto paše li njima ili ne Pršine. E, baš to da. I znaš kad ti tu sad se spojiš tu, dovoljno da ti jedan porotnik počne nagrizat i onda kad taj porotnik to javno objavi, rupe u narativu što, su, što, mu rade, naravno ne takvi mediji koji pišu gluposti, možda ste pogledali dokumentar serijal, ali neki koji su stvarno posvetili tome, ovaj, vidio sam da, ga, da znanstvenici odbijaju, deba, kao, razvalio bi ga u debati, Hancock mu se odgovori na, na komentar, ajmo se debatirati kod droga na podcastu, ne želim debatirati s tobom. e, to je taj, Jo ja, ono, neko... e, to je ono, bit slep, ono, znanstveniku Nešto tu, ovom... ako neko ne želi debatirati s tobom, ili stvarno pričaš gluposti, totalne, ono, da, da. Pa, pa, se baš ne da, znaš, no, pijanac u birti ti dođe, on priča s tom, kažeš, ajde, daj, ono, ne da mi se, ili je sam meritum stvar tu? Da, da, e, on, on su uvijek izbjegavali na šemu, kao ja nisam dobar u debati, ali brate, mili, onda ne, stala prdaš što ti u biti debatiraš na društvenim mrežama, kožiš. To me društvene mreže i služe pa za debatiranje. Da. I onda, znaš, je taj, je dovoljno ti jedan ozbiljan istraživač, E, nađe nekakve rupe u e, priči. Koja evo, spomenu se spomenuo više put Sičina, znači Sičinu kad su radili te njegovu analizu e, ovaj, njegovih prijevoda. E, onda su vidjeli, e, problem s tim prijevodima je što e, riječ u prosjeku, sad govorim na što sam davno čitao, mm. ima sedam, osam različitih ovaj, interpretacija. I onda ti kad, ajmo reći, ako si jako široko pogleda na stvari, možeš iznimno raditi sam svoje zaključke u prevođenju sa sumerskih pločica. Možeš gotovo kompletan kontekst pločica izmijeniti po svojoj osobnom nekakvoj ideologiji, ideji ili narati u kojoj hoćeš progura, znaš. I onda kad ti neki dođe nekakav pravi stručnjak, ne kaže da sići nije, i to ti uđe u debatu s tobom, da imaš problema u tom narativu, onda ti počne da tu kompletan narativ, koji može biti da su neke stvari točne, neke nisu, jer jednostavno neke stvari se izvukao iz konteksta, uklope sebi u priču. E tako se to je problem kod Henko kao isto taj. Da. A što misliš, ješ njegova osnovna teza serije, njegovih knjiga općenito je da je prije tisuća godina, znači da se dogodi udar nekog kometa, da je taj komet utopio led negdje na sjevernoj polutki, najvjerojatnije u Sjevernoj Americi, i da je tako nastao veliki potop koji je digao razinu mora za, šta znam, stov. 150 metara, da je uništio jednu naprednu globalnu civilizaciju. I da su taj potop preživjele pojedine skupine koje su otišle onda dalje upo... na višu razinu, jel? Yeah. Gdje su pokušali to svoje znanje prenijeti plemenima lovaca sa koji su bili na nižem stadiju društvenog razvoja. I sad, njegova priča je da s ti ljudi imali neku misiju, kako on kaže, restartanja civilizacije. Meni je to slaba točka, recimo, e, zato što ako neko preživi neku veliku tragediju, ja mislim da nema neku misiju. Znaš, ovo, da je njegova misija zapravo ono, spasit ću što se spasi, da, povest obitelj negdje i početi iznova, znaš, ono. Ovo civilizacija, sad, znači, sad ima sto opcija kako se A. može desiti. Ajmo, idemo pa čekaj, godina pre Krista, komet klovis ulazi u orbitu, razbija se pod ulaskom u orbitu na više različitih kometa ili nekakvih Frak, frakcija e, koja i dalje ostaje u orbiti, zarobljene u orbiti. I jedan najveći dio udara u ono što se danas naziva nacionalnim parkom Channel Scavelands u državi Washington. Dakle, to nije Washington DC, to je država Washington, sjeverozapad, krajnji e, SAD-a e, koji je s Kanadom, pošto je taj ledeni omotač se nalazi on, praviči e, rasprostranjen u tom e, geografskom kontekstu na cijelom području Kanade, današnje Kanade i sjevernog dijela SAD-a, pa čak skroz dole tamo do nekakvih ono, danas južnih dijelova SAD-a, to udara, komet udara tamo, topi eh, onako prilično naprasno ovaj eh, ledeni omotač, događa se kataklizma, eh, ledeni omotač se pretvara u vodu, eh, dolazi to da tamno doba, dakle zamračuje se atmosfera i onda ti ti dijelovi fragmenti eh, kometa padaju jedan po jedan na različite dijelove svijeta i to je on već prije tvrdio, dakle to je ti teorija tamo iz 19. stoljeća još nije. I onda je negdje no. počeo 20. stoljeća ta teorija je odbačena, da bi 1982. čini mi se otkrićem nano dijamanata, ne pita je previše što to znači, nemam pojma, ovaj Randall Car Carlson jako priča o tome yeah. u, po tri sata pa onda treba pogledat njega. Ima i po 7 sati čovjek, treba dobro. njega pogledat, ovaj ko nije, nije pogledao ovaj, ali dobro. A, dober, i uglavnom otkrićem tih nano odnosno nekakvih koji omogućavaju, pa recimo, Otkriće udarnih kratera, kometa, na e, površinu planeta. E, on otkriva više, ne on nego otkri, otkrivati u 30-ak znanstvenih studija koje su među napravljene na raznim dijelovima svijeta, nano diamante, očigledno do istog kometa, odnosno nebeskog tijela koje je udarilo. Evo. I onda se, počinje se polako radio radiokarbonsko datiranje tog svega, odnosno ne znam se, kako se to zove, na penetracija svjetlosti nekako diamantno. Uh, ovaj, kategoriziranja tih povijesti datuma i za to otkrivaš da to se uklapa u narativ jer su očigledno kasnije padali tipa u Island sa bombeze u Francusku. I u neke zemlje ima vam karta tih navodnog dijamanta. Da, i po Siriji i ne znam. Da, da, se možete pogledati svaki od tih navodnog dijamanta gdje udari i napravi mali veliki potop. I sad se radi nekakva velika karta, veliki potop, pa svijeta, pa čak i ona teorija da su to lokalizirani potopi ima smisla. I ovaj da je globalni potop jer nekom je bio globalan, a nekom je bio i globaliziran. I sad to traje 1200 godina, od prilike 9600 godine prije Krista. Prišao, A šta traje 1200 e, Traje to udari kometa i e, završetak gledano doba, taj ajmo reći naprasni. Znači komet nije jedno udari, je udario. cijelo vrijeme. vrtio onda. se, da, da, i bio je mrakača, mrak od tog prašine, ne znam sad. Da, da, da. To je sad sve okay. špekulacija koja možda ne mora biti točna. Isto i ovo, 9600 godine prije Krista se stabilizira situacija, počinje rast temperature, topl e, kolocen, tako se to naziva, nekih stotinja godina, 7 stupnjeva čak rast temperatura, što je ono zabilježeno u povijesti čovječanstva. To se već sad može, to je već dokazano znanstveno, znači, jer je to vrlo jednostavno za otkrit. Počinje se, e, naravno, e, e, pošto se komet oklonio iz atmosfere, račičava se nebo, penetrira sunce, počinje se topiti fragmenti ledne omotača koji su ostali ovaj, u međuvremenu vremenu dižu se razina kopna, potapaju se nekakva kopna od ranije. vode, pardon, potapaju da. se razine kopna koja su do tada bila nad vodom i onda dolazi do te priče, sad je to ono što je bilo kad bi je bilo, jel? Jesu li to nekakva drevna civilizacija, Atlantida, kako god je nazvali, širila svoje znanje, to je opcija A koju oni su zauzeli. Opcija B da je to nekakva osvajačka civilizacija pa nije širila nego došla nametala svoju kulturu drugima. Dakle, kako bi to vjerovatno bilo jer znamo kad se događalo nekako rasipanja drugih carstava da bez obzira koliko je to carstvo bilo e, jadno u svom vremenu raspada, njihovi ovi e, vojska i carevi koji su preostali do oznake druge zemlje, oni su i dalje ponašali prilučno arogantni bahato. Posebno ako su bili na nivou ove, kulture i civilizacije većom od onih e, kultura gdje su kasnije došli, dakle moguće opcije da su nametali svoje znanje, opcija opcija da su jednostavno preživljavali, moguće opcije, sve, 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 su opcije te moguće. Meni najmanje moguće opcija je da prije Ledenog doba, odnosno pri kraja doba, da nije bilo nikakve razvijene civilizacije, jer e, to bi imalo smisla s ovim narativom koji je bio do 1967. ona knjiga, historija počinje u Sumeru, dakle najprodavanija arheološka tigo povijesti gdje je Sumer praktički prva civilizacija koja je nastala, razvijena civilizacija. Prve građevine su bile u Jerihonu, pa su se malo razvijali po Sumeru. E, sve je nastalo, ajmo reći, bitno u Sumeru. I onda dođe Gebekli tepe i nabite ono nokaut, no kao ovaj, do, to kao, da te da, da, ono. no da ti iznose ovaj, slon u sobi, da ti iznose ovaj, u kolicima. Znači, to je baš bio teški udarac. Mislim, ne arheolo arheolozima, povjesničarima svima, jer je promijenio sad cijelu priču. Jer, uh, ali oni se pretvaraju da se to nije dogodilo. Ti, pa, ti u školama i velje učiš isto, sumer, znaš ono... E, ali, ovaj, ne, ne, ovaj. ne, ali nije, nije, nije tako. Znaš kako ti je u školama, sad ne znam kako je došao kod nas, ali već se prije negdje 2010. Ja sam učio u školi da je počelo u Sumeru, ono, da je to najstarija civilizacija. Već Koje? novije, evo recimo primjer, najbolji ti je Neil deGrasse Tyson, ovaj, kozmos uh -huh. uh, remake Carl Sagana, prva sezona. Uh, to je ti je ono što uči u školama, dakle da je prva, prvo ljudsko naselje u Čatva Hojuku. Znači to se već u 2010. Su ti, 2005. 2010. su već u, u školama počeli ući djecu da je povijest nastala, u sum, možda suvremena civilizacija, da je nastala u sumeru i građevine, ali da su već prvi stambeni objekti postali u Čatalhojku. Kakva je ta interpretacija toga? E, I da je što je tu natufijska kultura u blizini, da su Čatalhojuk i natufijska kultura, odnosno Jerihon i svi stari gradovi, ovi legendarni gradovi iz Biblije, da su to zapravo jedna znači, te ista obljesi ili nekakva kulturološka zajednička razina tih dviju ovaj, Stoje je 7.500 godina prije Krista, 6.000 godina. Onda dolazi novi problem, Epenski vir, Vinča, koji malo, je ovaj, kako se zove, sad se je, je jedna evropska kultura, gore sjevernije, tamo povijem skandinavske zemlje, koja je isto oko 6.000 godina prije Krista, dakle, tu se već počeli događati određeni problemi. Svoje sa knjigu America Before, koja je nastala 2019. Ali ajmo ja reći ono što je on iznio u knjizi, isto tako je već srednji 2000. Nastaju problemi jer pronalaze e, tri nalazišta u Južnoj Americi, jedno 22.000 godina prije Krista, jedno 19. I jedno 16. koje je u Peru, od dva u Brazilu, koji opet mijenjaju spiku da, e, da su došli u e, obe Amerike e, putem Berigovog tjesnaca e, krajem posljednog doba, jer ovdje dobivaš anomaliju tako da ne samo da nisu došli tako, nego da su ovi stari 10.000 godina od, od klovis kulture. I tu, si već, tu je već bilo onako, tu se već gardno. i ona je jomanska kultura u Japanu, koja je isto deset des tisuća godina prije Krista, možda malo i starija, već tu dolazi do velike onako tektonske poremeće, ali ovo što ti kažeš, ponašali su se kao da slon u sobi ne postoji, jel? I A pa, je, i danas ne posmatruju da su to urote da su to nekako... Nije, nije, Gebegle tepe, ne, nije, nije, Gebegle tepe je već, to je da. prava priča. Kada tepe odeš na Wikipediju, stvarno piše, evo kažem, pričao sam s onim chat boxom od umjetne inteligencije. Pa sam ga malo ovaj, da vidim kako je mišljenje od umjetne inteligencije, pa je zanimljivo ono. Kaže odmah kad sam pitao je li moguće da tepe, je Bekle tepe arheološka anomalija i da su ga gradili nomadi lovci sakupljači I kao vrlo nevjerojatno, puno je vjerovatno da je to centralna faza ili krajnja faza neke civilizacije, nego da je, znači, kad to umjetna inteligencija govori ovaj koja, koja je, by the way, jako uh, programirana po nekakvom znanstvu mainstream narativu, jel? Ne ide previše ovaj alternativno. Kad kaže da je prilično nevjerovatno da bi to napravili, znači, da je morala biti uh, nekakva stajača kultura, barem tih dvuk, godina kada ja su ju gradili. Znači, to ti, kada ti umjetna inteligencija to kaže, prepostavka je da bi to znanstvenici rekli da otvorno pričaju, jel? Nešto je meni zanimljivo u cijeloj priči e, količina znanja koja se nalazi u tim e, ajmo reći lokalitetima koja je ugrađena astronomskog znanja geometrije i tako dalje i u egipatskim piramidama itd. Što, što se ono previđa se onako kao da to ne postoji znaš no, da je vrh Keopsove piramide ovaj, e, njegova geografska širina da je zapravo brzina svjetlosti i tako dalje umanjuje se značaj Mora pa su manje Mora su umanjiti značaj, ali vidi, za piramidu veliko ima smisla umanjivanje značaja iz znanstvene perspektive, jer bi priznavanje tih brojki koje su vrlo lako provjerljive svakome ko hoće provjeriti, dokazalo na to da su Gipčani imali znanje o zemlji, i o svim, Spektakularno. Znači, nevjerojatno znanje o zemlji, koje oni nisu po svim logičnim pretpostavkama mogli uopće poznavati. Kako su odakle im to znanje... To je, je poanta priče. Nisu propovodili svijet, nisu znali kontinente, nisu imali mjerne jedinice, nisu imali mjerne instrumente. Znači, kako su to mogli znati? E, tu, u tom je vrag ovaj, a opet sad se vraćamo, a, a, kad ukucaš najstarije građevine na planeti Zemlji, ono kao stajače građevine, najstarije je tepe, onda je Karahanov, svi ovi tepe mm -hmm. koji su ti u tom pojasu, dakle sad, sad su to priključili u službenu priču, jer jednostavno ne mogu ne priključiti. I onda dobiješ prazninu 3000, 2000 godina skoro gradnje, ovaj, dakle nema, nema ništa, ali onda dolazimo do Henko, kako su spominjali što ako su neke poznate građevine, puno starije, ne nužno deset godina, 12.000 godina, nego što ako su starije od službenog datuma, nisu baš stare tisuću godina, nego stare šest, sedam tisuća godina. Ona se značajna priča mijenja, jer evo recimo Balbek onaj... Da, megalitu, nega isto Balbeku, nisu ovaj, ubacili da, u seriju ovaj... Megalitu Balbeku, dugi potporni stup na Rimskom, rimskom hramu, kojeg je morao neko 1200 tona dići na jednu razinu iznad onog prvog potpornog stupa, odnosno potpornog levela samoga, samog objekta kao kažu, šta znam mali mujo koliko je tiš gdje to Šta je kamion, ali, <laughs> da, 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 i tu ti taj, u biti, sad ti ona ulaziš tu sad, je li nešto starije, je li nešto nije starije. Oda one z, građevine pod morem, koje su interesante, isto Henkog ih obrađuju, više različitih knjiga, kako, Ako su te građevine završile pod morem, da su potopljene. Šta se desilo, kako su potopne, kako su sagrađene. Dakle, onda sad tu počneš već še, razmišljati o tome kako umjetna inteligencija kaže što ako su te građevine stvarno nisu anomalije. Jer mi je to bilo najsmiješnije. E, tu ti je bilo na prvi put veliki pičvaj oko ovoga GBK tepe kada su naručili znanstvenu analizu da vide koliko bi građevinara i koliko go, ako je rađeno toliko i toliko godina što je otkrivano sa sad različitim elementima. Jasno, e, Ajmo reći, organskim materijalom, u materijalu s kojim je Tepe zakopan su pronaći više različitih razdoblja gradnje, odnosno dva velika razdoblja gradnje, 9350-a, godina prije Krista, jedna 1150. godina prekrista, Krista, razlika 2000 godina ne zanemarivo, dakle to su generacije, generacije su... Za... Ona stara generacija radila megalitne strukture, puno pompoznije, novija, sofisticirane, manje megalitne strukture sa izraženim simbolima, dakle, očigledno da su neke stvari ovaj, sofisticiralo, sofisticiralo, među vremenu. čini mi se da ovaj da, što sam htio reći, i onda su oni naručili da vide koliko bi građevinara, odnosno bauštelaca, bilo potrebno da napravi takvu stvar. Pošto su to nomadi na konjima, lovca, koji su to kojima je to bio nekakav objekt okupljanja, što onda su to oni dokolici gradili dok su lovili ne znam što sve ne. Otkroz da, da je trebalo pre, preko 500 stacionarnih uh, graditelja graditi uh, takav uh, tako zdanje što je, znači ako imaš 500 stacionarnih graditelja morala postojati nekakva barem naselje koje će te... Ne jako samo velika logistika koja će tu državati, koja će ovaj. hraniti, ako ništa drugo, koja će me obskrbljivati sa građanskim materijalom. Da. I e, mora postojati nekako stacionalno naselje, odnosno opet vraćamo se na sjedilačka sjedilačke kulture koje su po službenoj znanosti postale, e, odnosno čovjek je iz domada prešao sjedilački način života, znači do kasnije. Dakle, vraća se sa četvrlo sam bi tisuće godine prije Krista, da je bila prva takva sjedilačka kultura. E, otkrili su naravno kasnije neke druge sjedilačke kulture, u blizini Gebekli Tepe, a i u blizini geografskoj i vremenskoj, ali opet mislim da je još neke stvari fale u tome mozaiku, jer kažem, e, teško da su to domadi ovaj, kupljači plodova ovaj, ili što već. Znaš šta, ali gle, meni je zanimljivo da se donose opet nekakvi, čak i Henkog donosi nekakve onako opće zaključke u svemu tome, a zapravo je jako malo toga iskopano. I u Gebekli Tepeu i okolo. I sam lokalite Gebekli Tepe, a čini mi se da su iskopana četiri ona kruga nekakva. Mm. A da ih navodno ima dvadeset i nešto samo na toj lokaciji. Znači, ako Mislim, ko zna šta ima ovo još okolo čovječe. Pa da, šta, logično mi da će to raditi za neku u knjigu, dobro je to, ali izvlačiti konačno zaključke iz paušalno otkrivenog lokaliteta. je... No, meni je to ne jako neozbiljno je, je neozbiljno. je, jako neozbiljno, ali to ti ne radi samo on, to ti radi ne, nas, ne, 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 ne. i znanstvenici, samo na svoj ovaj, Jasno, mlin, na svoj. jel? Na svoj mlin, Svi, sve je to dosta neozbiljno, ali tako ti je to. Mislim, s obzirom da imaš toliko lokaliteta koji su, evo, otkrićem, odnosno, otkopavanjem jednog dijela Karahan Tijel, mislim, iz aviona, I ako sam potpunio like, vidim da je kultura koja je gradila ista, građevinski materijal jako sličan, ali e, samo lokalitet, odnosno njegova svojstva i izgled lokaliteta značajno drugačiji. Znači da, već kad vidiš Karahan tepe, Gebekli tepe, totalno drugačije, ima ih još deset koje se odkupavaju. Vratim, ja malo priču kada vidimo je. šta ćemo do, do, dočekati. Ono ne Nevali Čori, to ti je recimo nekakva među spona između Gebekli tepe i tog stambenog Čatla Hojuka. možda za, treba naglasiti da je to stambena jedinica u tom trenutku 7.500 godina prije Krista. Za 7.000 ljudi u tom trenutku je živalo, ima kontinuitet stambenih objekata izgleda kao košnica, dakle, građe, građevina na građevinama, ulazi se od skrova prema dole, dole je nekakav kao e, pseudo, pa ognjište, pseudo ognjište, pseudo oltar, rekao bi da nije služilo za pečenje grijanje, nego za nešto drugo, ulazilo se od zgora prema dole, Pronađeni su kasnije i ovi trofejne lubanje, trofejne lubanje životinja, goveda, e, proto goveda, kako se to već naziva. E, društveni život je bio gore na krovu, to su sve nekakve znači kulture koje se mogu pronaći u nevali čori u kojoj je tisuća 8300-400 i onda za prepostaviti je da su sve tu odbjeci nekakve još starije kulture koje je grala Tepe i da bi se možda mogao pronaći sličan objekat iz vremena Gebeku Tepe, ali ne, mi ćemo radije reći da, da se to radili mali jer nismo ništa pronašli i onda prdača, će, jako ćemo se uzeti svoj narativ, da bi nas kasnije jako demantirali. Mene to potiče na ove stvari koje su bile za jed, dvije godine. Dakle, uzma, uzma, ko pijan potas se trenutnog stanja i uopće ne razmatraš ni posljedice, ni moguće promjene u narativu. To kao ima onaj nekakav mim koji se sprdaju sa znanstvenicima kao science is changing, znači ono, ali o, ne, o, ovo je arheologija, ovo je povijest, pa normalno da se mijenja znači nemojte ljudi, nisam sad kaže, mi ne možemo mi povijestiti, on je popovati arheolozima, ali ono, Al, no, brate i budite malo zbiljni, ne možete, ne možete raditi, ne možete dogmatično braniti priču koja je neotkrivena još. Koja je 5% otkrivena. Znaš pa je... ja, ja gledam recimo takve stvari u povijesti. Imaš famoznu slagalicu, ono, puzzle. I sad ti imaš stotinu dijelova i sad ti to sve raskopaš. I što je povijest dalja od nas, to imaš manje komadića slagalice te. Mm. Čak možeš vidjeti uživo kako ti se krivotvori povijest dvadeset 20-30 godina koje si svjedočio i sad ti neko tu prodaje neki drugačiji narativ od onoga što se dogodilo. A kamo li unatrag 100 godina, 200, 500, 1000, 10 000? 100, 000 je. Pa vidi, ali ovo, ovo je drastično drugačiji narativ. Imao da. si knjigu, opet vraćao se historiju, odnosno, ne znam, prevedala Hrvatska. Historija počinje u sumeru. Mislim, znači, ne ovo je šest tisuća godina starije od onoga što se spominje u toj knjizi, a ja, oni govore da ono prva građevina poznata čovjeku. Da, šest tisuća godina, znači to je razlika, ja ne znam, ovaj, ne vas bilo čim, veća razlika između Gebekl Tepa i Sumera, nego između Sumera i, i, nas, i New Yorka. Da, da, da. da, da. Ti, ti, donosiš neke opće zaključke, ono, a zapravo, znaš šta, šta fora? Ko zna šta mi možemo naći? Ko zna šta se može naći ispod mora? Spominjali smo o ovu Amazonu, Hancock je dosta svoje, ajmo reći, neki predavanja i knjiga posvetio Amazon, ali nije spominjao ovdje. Što nije, nije, zato što opet moja teorija je da je proda prava i za uh, pa ovaj, slijedi... America Before, pa da... <laughs> Za njihovo tržište ovaj. koji, koji su njegovi dokazi da je Amazona kultivirana prašuma i da je tamo bila neka civilizacija? Pa dobro, znaš šta, dokaze su mu onako, kako se to kaže, sekundarne tercijane, onako, čak mi je interesantno kada on to piše. Jer je bila ono spika, evo, sad ću reći recimo najpoznatiju, Jeremy Narbija za Ayahuasku, da je mogućnost pronalaska biljke koja je malo odnosno koja nam blokira eksterni, blokira nam e, fizičku zabranu eksternog unosa DMT-a. Mi uzimamo jednu biljku koja bloki, primjerno blokira te inhibitor unosa e, oralnog DMT-a da bi mogli unijeti DMT. On kaže da je mogućnost pronalaska 1 prema 4,5 milijuna e, u dokolici takve biljke. Ovaj, ne da ti pitaš šamane, ne ono ona on kaže, da smo na gljivama doznali ovaj, tu informaciju, što je, ima tek smisla, ovaj, više ili manje, kako kome, jav. Ali, ima ja prema 4,5 milijuna, ja ti to čitaš kod Darbija u toj knjizi, ovaj, da u jednom hektru amazonske prašove imaš više različitih biljaka, odnosno biljnih kultura, nego u čitavoj EU. uniji što onako, i onda kad ti kreneš analizira koliko je tu biljnih vrsta, stvarno izgleda kao nekakva velika, neću, ne znam li kultivirana prašuma, ali kao nekakav veliki bio, bio ovaj vrt, jel? Ovaj. Da. A čak sam čitao da su nalazili, pre, ne znam kojim metodama istraživanja, ovaj, neke strukture koje možda izgledaju kao nasilje. Ne, to je, to ga... je već potvrđeno, da, to su ti opet taj, ovaj, lidar. Lidar je otkrio da, da su postojali grad, ovaj, gledali su možda ljudi izgubljeni grad Z kojeg traže ono kao legendarni grad, ovaj, kojeg traže ovaj, eh, Fawcett i neki legendarni ovi eh, pre, pre eh, proto Graham Hancock, Hancock da, i, da, slični, da, da. Ovaj, još tamo u 1819. stoljeću. I ovaj, taj legendarni grad Z je zapravo ono što bi to trebalo biti. To, dakle, ne, ne znamo, imaju sa te lidarske snimke, to sam već javno objavljeno, pa mogu ljudi pogledati na Google. Znači nije nekakva sad ona e, romantična priča, nego se da. već dosta istrađa oko toga i otkriveni su gradovi u Amazoni. Dakle, gradovi u Amazoni do 30.000 stanovnika su otkriveni. Definitivno su postoji, ali nisu to gradovi kao, tu je caka u tom što to nisu oni gradovi, e, piramidalni objekti, majanska kultura i slično, nego su, e, vjerojatno će sladiti nešto nešto drugačije, s obzirom na specifične uvjete koje su u Amazoni. Dakle, čak i ovi koji su životi u gradovi imali su nekakvu onakvu perspektivu da bi mogli možda promijeniti svoje Nasilje. to su bili sjedilačke civilizacije, ali ne nužno konstantno sjedilački kažem s obzirom na neke specifične uvjete koji su, ovaj, su u Amazodija. vidjeli smo i kasnije i u majanskoj kulturi dakle potresa, suša poplava pa dalje koja je u kraju slučaju uništila majansku kulturu kao takvu negdje je ona i kasnije ali nekako samo onako sjena od onog što je ranije postojalo dakle to, to je, u biti lidarsko istraživanje je bilo samo nekim određenim dijelovima uz Amazonu, dakle, kad bi sad išli duboko u prašumu, prepostavka da se pronaći razne stvari, pronađen je u Guatemali, ovaj, neki izgubljeni veliki, najveći kompakt grad, najveći grad Maja koji se ni uopće nije znao da je postojao, pa će njega uskoj i tako dalje. Dakle, imamo onako zanimljivih tu istraživanja, ali opet, kad bi sad dao bilo kakav ovaj, vremenski povezni kontekst, onda bi bio radi svoj narativ ovaj, koji, Kome šta paše, da, da. Kom je šta paše. Nešte, to je dosta sve onako, kad vidiš na koji način su oni utvrđivali starosti nekih piramida, to se tako nabacuju brojkama, čovječe. Ono to, znači, je neka piramida, ne znam, otkrivina u 19. stoljeću, bila je neka brdesina doslovno, mm. koja je bila zatrpana zemljom. I sad je neko tu nešto iskopo i rekao, ma ovo je staro, 1500 godina. Puže. Pa, ali, samo promjena narativa, evo ti je bio sam, ovaj, mm srećom tamo, o, svojom velikom srećom o, sam bio. E, primjer ono, te ti samo žao mi je što nemaš povijesni presjek iz e, znanstvenih e, tvrdnji o nekakvom lokalitetu. Šta su mislili? Da mi se Wikipedia odeš da vidim, e, kronološki, ovaj, kronološke znanstvene teorije o ovoj lokaciji. To je bilo brutalno. <laughs> Smio bi se, vjerojatno piše bi od smijeha. Ovaj. Za te ti ono. znači to ti je bilo Astečki grad, jer je te, to su Asteci, to je te, Astečki ovaj, na vatl jezik, znači oni su davali sve te aleja mrtvih, ta ulica mrtvih. Zašto je aleja mrtvih? Zato što su kad su Asteci pro, otkrili grad, što su te kasnije o, nekakim dešifriranjem njihovih ovih kodeksa otkrili znanstvenici, oni kad su grad otkrili, dakle nisu ga napravili, ni bili, taj grad je već tisuću i pol godina bio izumro bez stavnika. Oni su nazvali aleja mrtvih jer smatrali da je to groblje kasnije nije otkriveno to ne da nije groblje, nego su druge kompas ko ko građevine. Danas se to naziva Aleja mrtvih, gdje nije nijedan mrtvi pronađen. Znači, onako, to je isključivo iz nekakve predrse od ranije. E, sama priča o Teotivakanu, znači, to je bio prvo Aztečki grad, pa Olmečki, pa Toltečki, pa sad se zove civilizacija Teotivakan, kada na Wikipediji. I onda piše da su, kad su pronađeni kosti, pronađeni su kosti raznih civilizacija odnosno raznih ovih haplo grupa znači da je to bio nekakav uh, kao veliki grad gdje su živjeli apsolutno svi bilo nekako veliko svetište a ne da se civilizaciji da se civilizacije smjenjivali? Uh, ne ne to definitivno to je ona sad otkriveno je onda, ona tipa uh, Teotihuacan, to je najveća piramida sa, uh, sagrađena od blokova nema nikakvu interijer dvije tisuće druge otkrivaju tunele pod Teotihuacanom, onda otkrivaju najbizarnije tunele pod Teotihuacanom, dakle od svih piramida, jer imaju, e, imaju kuglane ležajeve koji za vrijeme potresa se međusobno sam ljuljaju da se piramida ne bi urušila. Znači ti imaš unutra, e, nemaš me, e, metalne temelje, nego imaš kamene kugle kojužiš, koje su od kvarca i onda piramide se ljulja za vrijeme velikih potresa. I to recimo. drži i dalje. I to drži i dalje. Onda kad su ušli, onda su otkrili dublje tunele koje još nisu prokopale da se boje da će uništiti temelje. Piramide dole pronašli murale koji sad opet pokazuju ko, e, mo, ogromni mural sa ko, konzumacijom LSA psihodelika, dakle, priroda, 2000 godina staro. Lubanje mrtvih, dakle, kult mrtvih je bio, kult mrtvih, lubanje s raznih haplog grupama, onda, ne znam, imaš, baš, on, tipa, doslovno, kost je mljevena i koristila se kao građevni materijal, znači, imaš sad, to tek sad otkrivaju, jer je, jer, jer je 2017. je vojska preuzela, ti otivakani, te osnovna hotel između piramida. I onda je predsjednik Meksika smijenio guvernera i maknio te vojnike i urušio taj... Sve, ko je Egipto, samo još bizarnije. Isu se ono, to. Isu se, se jačluk, a s druge strane se ne radi dovoljno dobro na tim otkrićima. I sad ti, recimo, kod njega, dok sad ja iskažem s na temu, ali ono ne, imaš Teotihuacan. Imaš uh, Tula, to ti je 40 km Teotihuacan. Znači, Teotihuacan ti je gore sjeverni dio sjeveroistok sjevero i za Mexico City, odnosno i za Teškoko. Te, Teškoko ti je bilo veliko jezero kojeg su nisu ušli, koliko stader, i onda su počeli raditi taj Mexico City. Te se to zvalo ranije, jel? I bilo su tri različite, različite nacije u tom, Aztek, odnosno Mešika. astek je me, konkustadorske ime za Mešike. To je triumfirat kao triju triju nekakvih plamena koja su pokorila sva ostala. I sad, long story short, gore ti je vakana nema nikakve veze sa sastricima, već 2000 godina, ono, deklan je u i pol. 40 km od Teotihuacana ti te Tula, to ti je toltečki grad koji izgleda apsolutno isto kao Čičenica, ovaj na Jukatanu, ne znam koliko tisuća km dalje, i onda ti je značnija prepostavka da su tolteci bili u izbjeglištvu pa su, pošto se po dokumentima zna da su ratovali s Majama, da su onda sagradili svoj grad. Pored Čičanice, sad to je, je li to istina ili nije, ali prilučno bizarno da imaš dva slična lokaliteta, gotovo identična. E, tako daleko jedan je Dakle, imaš Toltek, imaš Olmeke koje imaju one velike glave, piramide koje su im dosta urušene, pa imaš onda ovo kod Grema Henkoka, gdje ti nemaš pojma koji to sagradio. Imaš onda e, Zapoteke koje su gradili svoje gradove, Mont Alban, to ti opet zapad Meksiko zapad te su posle drugačija kultura, što su boga šišmiša, totalno drugačija, morali, totalno drugačiji psihodelici. I tu sad imaš već, koliko sam nabrao, četiri, pet različite kultura koje ne veze nemaju s drugima. Onda imaš sad uh, proto Olmeke koji su uh, prije Olmeka, pa imaš uh, neo Olmeke koji su nakon Olmeka, pa imaš onda četiri, pet kultura koje su rasle, uh, živjela nevezano za Maje, za Azteke, za Toteke, viš sad... Uh, u širini to je koliko imaš kultura, a mi ne, a još imamo građevine koje ne znamo čije su kultura kao ta u, kod I to sada već nabrao deset kultura. A pazi ono što je mogao biti tamo u Južnoj Americi gdje imaš u Peru, znači osim civilizacije, odnosno carstva Inka, Tavantin Cullus, znači, pravi naziv, to je carstvo četiri smjerova. Što ti je u biti nekako imperijalno, kao rimsko carstvo. Dakle pokoravali su druge kulture, preuzimali, e, preuzimali njihove običaje i komporirali ih u megakulturu. I onda ti imaš tu kad sad vidiš piramidu najstariju, najstariju na svijetu, navodno, ako nisu egipatske, 2700. godina prije Krista, velika piramida u Peru, e, koja znamo od koja kultura, pojma nemamo zapravo. Znači, to ti je 4000. godina prije Inka ti imaš piramidu Peru. 4000 godina? Četiri tisuće prije Inka. Imaš piramidu, imaš naska linije, 1300 godina prije Inka, naska linije. Koje su kao civilizacija naska. Tako možda, mislim, oni tako naš daju. Ne znaš kako se zvala civilizacija. A koji su dokazi da je to toliko staro da mislim? E, pa vidi, imaš, imaš civilizaciju vezanu za to, nije sad to. To je vrlo jednostavno preko organskog materijala. Da, da, da. E, znači, nije, nije, to, nije to problematično dokazati. Jedino što je problematično, to može biti starije još a oni su uzeli nekakav ono, onda sad imaš Čin Čin, odnosno ovaj, Čan Čan, kako se zove, gore sjeverno, isto kraljstvo Čan Čan, gdje su pronašli sad u zadnjih par godina, brutalno izgledaju lokalitet, Trujillo se zove mjesto, gore sjeverni Peru, nema nikakve veze sa Inkama, civilizacija izgleda totalno drugačije sve njihove skulpture, njihove gradovi koji su pronađeni, otkrili su već 2000 grobova, žrtvovane djece, Znači, masovne grobnice žrtvovanje djece i, i otkrio da sva djeca koja su pronađena je djelo dijelovi Južne Amerike. Znači, oni su dovoljeli djecu žrtvovali, odotim djecu po cijeloj Južnoj Americi. Sad je to, to, i, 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 znači, ja sam nabrao u predavanju 14 različitih civilizacija, samo u Peru. 14, pazi. 14, od toga ti je šest paralelno bilo sa Inkama. U isto vremenu Inke su... Samo dvije Inke nisu pokorile. Znači, Inke su pokorile praktično sve ostale kulture, dvije su im preostale i za da su još 100 godina ostalo da bi se kad tad počele šurovat sa odlaskom u Centralnu Ameriku i e, možda bi se zakačilo s majama ili ko zna šta. Ali kuži, onda sad ti tu imaš masu tih e, nekakih lokaliteta, e, najčešće su i kusko recimo. Mm -hmm. Imaš sedam slojeva u samome kusku, dakle glavni grad e, Talantin odnosno carstva Inka. I imaš sedam slojeva gdje su Inke tvrdile da su, dakle to dva sloja zadnja, da su oni, ne znaju uopće ko ih izgradio. Kojiš. Znači čak ni oni ne znaju. Čak ni oni ne znaju. Znači, mi uh, sad govorimo samo o samu, uh, lokalitetima koje pronađeš ili o piramidama za koje ne znamo graditelje. A uh, imaš i gradove koji su sagrađeni na gradovima koji su bili tu ranije. Što je najlogičnije, pa da bi pogledao samo danas. Ko, svi gradovi su sagrađeni na nekim starim gradovima, ako možeš. Možeš tu u Zagrebu otkopala stari I onda, onda, onda dolazim sad opet za priču, priče, sam čisto samo ovo nabrojao. Mm -hmm, ovaj, nabrojao sam da ljudi vide koliko tu ima ovaj, svega. Dar Mari, jako teško napraviti narativ i onda je Henko kod Lučio raditi narativ, ovaj vidjeli, bilo ko Sičen koji je njesto, njemu paše i nekako je simplificira za široj šire mase. Kad bi radio pravi dokumentarac o tome, mora bi 40 nastavaka napraviti. I ljudima bi bilo sto upitnika na glavama, što bi u biti trebalo biti, jer realno treba bi pošte reći da nema pojma ništa. Ovaj. A koje su, evo, evo kad, kad smo kod toga, šta su ti drevni graditelji htjeli s tim piramidama? Znači, pogledaš te piramide po Južnoj Americi. To je ogromno, to je gomila kamenja, to je staro, to je trebalo, to je to su i gomila znanja koje kao što sam rekao ugrađena u to astronomskog znanja, ovakvog onakvog. Čak sam ja našao jedan podatak da su e, sve te piramide u Latinskoj Americi e, zakrenute za neki 17 stupnjeva u odnosu na astronomski sjever. Zašto hmm. 17 stupnjeva, Da, ne znam, ovaj znaš kako ti to vidiš. Išao sam na gledat na, stvarno jesu jebote. Pa ko sa crkvama, vidi, mora biti nekakva kvaka. Sad recimo primjer, evo ja moj pokojni friend, evo pokoj mu duši, mi je pokazivao kako on je, akolit bio u crkvi, i pokazivao mi, mi kako se radi oltar. Znači ja uopće to nisam znao kako se radi oltar, zaglavni kamen. Sad je zakucavaš nekakve posebne ove čavle, onda motaš pagu po rimskom obredniku i stavljaš kosti od sveca koje ti u biti vise u tom oltaru, znači nekakvu posudicu kužiš. I svaki oltar ima svog zaštitnika od koji ima komadić kosti. Svaka crkva ima kosti. I moraš točno, po, znači vrtiš, vrtiš, po oltaru špagu, u rimskom obredniku nešto čitaš i vrtiš ih u određen <laughs> sje, Sedam puta moraš vrtiti u određenom smjeru i takve nekakve. Onda recimo zanimljiva ove ove, najbolji primjer je Zagrebačka katedrala, bio tebi i Neveniveta, Niveta gospoda, mm -hmm. znaš znaš sam. Zagrebačka katedrala koja je kao neo gotička sa nekim gotičkim katedralama. E, kako gotičke katedrale imaju zapravo isto tako menu, odnosno priručnik kako Total. se grade. Dakle, e, točno s, ako uzmeš te, e, znači nekakav lajk like koji nema pojma ni, ni o čemu, kad bi vidio sedam tu od sedam katedrala u Francuskoj, vidio bi prilično nekakve, ajmo reći zakonitosti, neću reći sličnosti, ali nekakve stvari koje su poveznice. Tako bih rekao da iza piramide piramide, iako kažem, za piramide je posebni problem, zato što nisu navodno isti graditelji i nisu bili u nikakvom kontaktu. Osim ako jesu, to ne može znati. E, će, neko će reći arhetipno, ih je nešto vezalo, ali presofisticirano. sofisticirano. Ako je u pitanju astroarkeološke observatorije, ako su u pitanju ti labirinti, odnosno prostorije, ako je u pitanju postavljanja i kamenja, znači to je prilično kompleksno znanje, koje su gotovo ti usporedični, ne znam, Jan Korvat, koji je opet hram, s nekim hramovima, sa balbekom, sa piramidama, uvijek ima nekakve sličnosti u odnosu sa zvijezdama, dakle, astor, arheološki observatori, i ako je nešto... Uh, ajmo ja reći kako gore tako dolje, ovaj, ova, da, da. Uh, masonska krivatica ili bilo čija vjerska krivatica, brajić svakoga krivatica. Jel? Uh, Vjerovao da je zemlja okrugla ili ravna, vjeruješ u nebeski svod i u nekakve stvari koje vidiš gore, bila to zvijezda ili rupe nebeskom svodu, ti misliš da to predstavlja nekako uh, nešto božansko i onda ti to pokušaš interpretirati na područje ispod toga. Ja mislim da je to ovaj jedna od tih kva kao ovo ostalo ne objašnjava. Znači zašto 17%, zašto kako su znali ovo što smo pričali ranije za nekakve ovaj točke na planeti Zemlji, mislim koliko su uopće zemljopisna dužina, širina, nekakve ono Fibonacci... Znači, jesi morao znati opseg zemlje i njenu hmm. veličinu... I da, da je još ono Fibonacci, pa nadalje ovaj, ovaj zlatni rez, fi, pi, znači sve te nekakve stvari koje su duboko inkorporirane. To opet daj, to bi se moglo dobiti observacijom nekakvih e, biljaka, e, svačanjem e, svijeta oko sebe, to bi čak nekakav ono... Okay, e, renesansni brojil, čovjek, da, okay. tipa da Vinci, bi mogu shvatiti te nekakve sve te proporcije, odnosno tu božansku matematiku koja se nalazi oko nas. E, bio da je inicijat nekog tajnog društva, ali da je to sam zaključio, to ja što razumijem, da, ali ove nekakve stvari teško je to shvatiti, kažem, ali vidimo na tim katedralama, odnosno bogomoljama, ne mora, bilo to gotička katedrala bila ili Angkor Wat ili neki drugi hramovi koji sad, ovaj, kojih ima diljem svijeta, da stvarno zadržavaju te nekakve zajedničke principe, širu sliku, kako oni to znaju, ovaj, ja, iskreno pojma nemam. Mislim, možeš nagađati ovaj, u Ancient Apocalypse, to sve lijepo, ovaj, ima one dokumentare velike piramide francuski, tamo isto to jako lijepo, ovaj, sve postavljeno na papiru, ali kaže to je sve ono, Uh, iznesu jedno, masa činjenica koje se teško povrgnu, neke se povrgnu, ali 90% njih ne. I onda ti se ostalo tvoja nekakva interpretacija. Opet se vraćam na gebekli tepe. Mm -hmm. uh, ima mislim 9 ili 10 mogućih uh, ovaj, interpretacije što to mjesto zaista jest. Uh, I bilo koja od tih, pa čak i neka naša koju bi mi sad izmislili je prilično ovaj, legitimna. S obzirom da je najvjerojatnija solucija da je, su te uh, lokacije bile sve to odjedno, a možda puno i više od toga. Jel? Koja je tva interpretacija? Pa to kažem, mislim da je poruka u boci mi je zanimljiva. Poruka u boci, dakle da su e, Astor Arkeološko e, observatoriji e, htjeli ukazati na nekaku, e, nekakav datum e, vremena kada su građani ili vremena koje su htjeli prikazati. Znači, tipa građeno je 5000. godine da bi pokazao zvijezda je nebu 9500 godina prije Krista. Što mi je teško da su mogli to tako dobro rekonstruirati. Pa vjerovatnije... je malo na te i ove tehnologije, te malo je Edi, ne... moguće da ako su radili ove sve vratolomije, moguće da i to mogli, neću ulaziti. A, moguće, moguće, ali mi je puno okay. jednostavnije i nekako logičnije da ako si jednostavno crtao na podu što si vidio iznad sebe da su gradili u tom trenutku u tom trenutku gledali gore i htjeli ti poručiti nešto ja. jer su vidjeli e, vidjeli su komet na nebu ona strvinarova stela e, u, u Gebekli tepe mm -hmm. ima sto analiza oko toga ali upravo taj e, ona pokazuje komet pokazuje različite razviđa ono što je meni interesantno da to treba naglasiti da e, što je recimo chacoc isto tako u toj knjizi uz neke druge autore imaju stvarno puno koji su radili astro tu analizu tih stela i koje pokazuju da je ono, znači, labud, cignus, e, komet, e, mjesec, sunce, vamo tamo, nebitno. E, ono što je meni interesantno kod toga je da bi to ukazalo na to da je Zodijak stariji 7000 godina nego što mi mislimo. Jer ako, kako su, pa nije baš da mi prvo pada na pamet kad vidi gore nekako 3-4 e, zvijezde, evo, pa to je bik. Bik, da. Na, uopće, ja ne ja vidim neka. ništa čuviš, Znači, ja, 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 ono, kad sam kod djeta ja ne vidim, ja, ja vidim sazvjeđe koje znam mehanički da je veliki mali medvjed. Jer ti neko je neko rekao to ti jer je medvjed. Orion pojas, me to uopće ne liči, ja ne znam ni je Orion. Pa ne znam, Už... ja znam medvjeda jer je... Mislim, ja znam koji je Orion iz uh, mitologije, ali ko dijete nisam imao pojma. Medvjed isto Kužiš, ona kako je moguće da je neko od 7000... Rekao to ti medvjed. ...9000. godine je radio iste simbole kao neko u Egiptu. Jer on je de Zodijak iz... Uh, Legendarni Zodijak, može ga danas, danas posjetiti uh, uh, u hramu. To je kao prvi zodijak, onda je umeđeno još jedan pronađe koji je najvjerovatnije stariji od toga, ali ovo je opet 7000 godina prije. Mislim, brate mili... Mi da je neki kulturološki transfer ovaj... Kulturološki transfer ili e, arhetipni mitovi, to je ono kao Gustav Jung već sad ide u sferu da. naše podsvijesti, nesvijesti, kolektivne nesvijesti, sad to ja već nisam ekspert. ali kako to što ti kažeš, ti vidiš nek, neke pet zvijezda nekakvih. sad ti povučaš neke u liniju i kažeš, a, ovo je strijelac. Da, ne znam šta bi ti rekao. E, a, sad, a, a pogotovo kad tako, i, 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 to mi je zanimljivo, ne znam ili je rekao na te kontinuita Zodijaka. Brate mili, pa to ovo je zapanjujuć podatak, ovo mi je ono pa je. nevjerovatno da postoji, ako ničeg drugog kon, kontinuitet horoskopa. Pa to je ono, senzacija na senzacijama, a to se baš previše ne priča o tome. Jel? S druge strane ima još neke stvari, neke simbola koji su tako slični. Gebeku tepe ih je prepun, onda kad idemo ovako kaskadno prema dole, isto tako i po piramidama. Dakle, neki simboli se konstantno pojavljuju isponova, isponova od cvijeta života koji je naš od Oziriona u od Zirijuna, hrama u e, centralnom Egiptu, dakle nije nešto, e, taj heksagram sa toliko polja nije nešto što bi do okolici mi palo na pamet, taj je ok, petokraka, ili svastika ili nešto slično, ali ovo je prilično jedan složen simbol ne samo za osmisliti nego i za nacrtati Jako, jako kompleksno, moraš imati alati, sve. Onda da, moraš znati crta, to Moraš znati crta, moraš imati šestar. Šestar ono je. Vrati še, mili, je I pro, ti, e, pronađeni su u Zirinu, pronađeni su u, Egip, u u Makedoniji, ja mislim da je nekakav, najstariji pronađen u Perziji, ne znam, više nigdje znači to su različite kulture koje navodno isto nemaju dodira na raz s drugom. Onda opet one torbice, famozne, znači torbice u Gebeku Tepeu, pa onda nađeš torbicu Sumeru koja je izgleda identično pa Olmeci, koji opet kakve veze imaju Olmeci. Izgleda... Šta je u torbici? Šta je u torbici? Šta je torbica uopće? Ne znam li to je torbica? A vjera to nije torbica, nego neka forma, ono, mi kažemo da je torbica. Da, ali izgleda, uvijek ju drže ovako. Da. Uvijek ju drže ovako, jako često je, drže bogovi, jer drži, tu torbicu ovdje drži, da, to je taj strvinar, ova stela. Opet je tamo a, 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 taj astrologija na na samom pilaru, odnosno stupu. Pitanje što ste torbicu stoje gore kao poslagane. Ovaj, ovdje drži sumerski bog, babilonski bog. Ovdje drži Kecal Koat, odnosno Kukulkan, ispred Božanstva. Zašto, hm? zašto bi držali i tamo i ovamo torbicu? Pa ne znam, ne znam. Zašto uvijek je ja, uh, torbica slična ili, ili ista ili jako slična? Kuž, vrlo interesantno. Recimo, taki, to je nek, mislim, sad možemo uzeti to torbica, možemo uzeti nekakav simbol. A brate mili, opet je bilo šta god daje, nije nešto što mi pada na pamet u dokolici da mi nasliko. Znači, jer uvijek ti je taj znanstveni nekakav pristup. To sam u su pišao kulu simboliku trenutno, pa naš znači, uvijek taj pristup, to su oni u dokolici, ja, pet, pentagram, petogrega, to ti pada na pamet prvo. Al, brate, Ali kad mili, neke... na stelu nešto, pazneš i postavljaš neku stelu u Gebekli Tepe u koja je šta ja znam, koliko tona ima mm. i napati će, jako ćeš se napati dok to klešeš, kuš. Mm. I kažeš, ajde idem sad iz dokolice ovdje u klesa tri torbice gore iznad ovih likova životinja. Ne mogu se sjetiti šta je točno još na toj steli ovaj. Ali gore su te tri torbice. Joj, joj, rekao, spominju se da se vide u Latinskoj Americi, mislim da sam ih vidio još negdje u Asiriji ili u Babilonu. Da, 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 ovo su ti, da, da, ovo su ti omeci, znači omeci su to ti nalazište. Uh, to ti je ono istočna obala središnjeg Meksika, da. Da, malo prema Jukatanu. Tamo. Staro ti je tipa 2200 godina. Ne, 2200 godina prije Krista. 300, znači, to su ozbiljne uh, ovaj... Da, i pazi sad, znači, ti, zamisli da si ti taj čovjek tamo, neki koji to kleši, Kaj, idem nas uh, isklesa te torbice, eto tako, bez veze. One glave od ka mislim, šta je za ono reč ovaj? Pa ne znam ono, opišu, ono je u <laughs> te ono. je, znači, evo, ako neko ne zna, je to Olmec Heads. Da. Ima ih, ja imam predavanje o Olmecima, gdje sam sve te glave stavio, analizirao imam ovaj, po veličini. I znam znači, Ozbiljne, glave, glavurde. Ovaj. Pa možeš realno reći, ima sad raznih interpretacija. Nekom izgleda ko Afrikanci, nekom izgledaju ko omeci, nekom ovako, nekom onako. Sve opcije su otvorene, mene ne bi ništa to čudilo da su i Afrikanci bili tu. Znači, da. jer očekuju i neočekivano na ja, problem ono što znanstvenici pokušavaju sve sabiti u nekakve neočekivanije ovaj, granice. Ali onda ti tu dolaziš do, opet ono lokača što sam rekao na, kraju, na početku ovaj, tih dviju struja gdje Hancock pokušava biti balans ili balast između dviju struja i dobio po pikse dobalju, jel? E, ne bih htio, htio bi biti mainstream, ne bih htio previše otići u alternativu, ali... e, To, to, znaš, to, to, naš, to, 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 to jer ono, iskreno ruga se Ancient Aliens dokumentarcu, ali meni, nije ništa nevjerovatnije to da su neki sedam mudraca išlo i djelo znanje ovako humanistički okolo i da su došli majca dijelili znanje. Znači, me je to pojedinako nevjerovatna priča. E, Zašto? šta, ne bi isključio jednu mogućnost. Sve moguće, sve su opcije otvorene. Pitanje je vjerojatnosti. To što vidiš na Ancient Aliens, tamo stvarno, brate, mi ima teorija, ono da... Ha, treba 15 sezona napraviti. Znaš, to da, ajmo, šta ćemo ove sezone, nešto najluđe, ono. Pa treba napraviti petnaest sezona bilo čega, to je ono, da. Ali evo, baš, znaš šta, spomenuo si malo prije i onu seriju francusku, kako se zove, Revelation of Pyramids, mislim Da, ja, ja. I njena poruka jest poruka u boci. Mm. Da su oni gradili sve te piramide okolo po svijetu, cijeli taj pojas u biti nekakav, kao neku vrstu upozorenja. E, tako je isto za Gebek Tepet, jedna popularna Tako teza. je, to, to Hancock tvrdi zapravo da, da je to isto jedna vrsta poruke iz povijesti, je bi ga. Ali to ti je, znaš kako bi ti to moglo biti? To bi ti moglo biti, pa e, dobar primjer, sad koji bi grad uzeo, s, malo baš sad razmišljam, jer to se ja, zapravo jako rijetko događa u povijesti da ti neko sagradi grad, jedna ga druga civilizacija preuzme i koristi ga. To nije učestalo, već jednom ga napuste i ne žele uopće biti tamo. To ti je, da, da vam reći, najčešće. E, ali ovo bi bilo nekakva priča e, Gebekle Tepe, a moguće da su ovi napravili poruku u boci, zakopali je, ali dosta kasnije na zakopana. Da, vidi, kad je zakopana oko 7000. 7000 godine prije Krista, već je postao Čabak Hojuk. Znači, to je već bitna stavka. A, znači, ovo je bilo najmanje do tada otkriveno vani. Onda moguće da je to bilo nastalo na jednom temelju, onda je poslije nadograđeno, korišteno naravno i kao, nekropola, ne, pronađene su te izdužene lubanje, to su prve pronađene na svijetu, koje su kasnije pronađene u Peru i dinje svijeta. Pronađene su te dekoracije, odnosno mini trepanacije na samim lubanjama, znači da već tu imaš ona pronađene su, e, pro, e, povez, povezivali su tim lubanjama od pokojnika e, vilicu sa samom lubanjom, vjerojatno im je služila za nekakav igrokaz. Pronađene su zagrovne maske, recimo, Gebek Tepe, u kasnije, u Karahan Tepe, u koje su ovako pseudo ljudskog oblika. Možda je bio nekakav teatar, sve opcije, opet, opet ja, sve opcije so, su da. otvorene. Karahan Tepe u one e, Vodoriga, koja je Vodoriga pod navodnicima sa onim nekakvim točkama u nekom zatvorenom prostoru, sa nekakvim ovim stupovima, može biti da je baze, može da je bilo krštenje, to sad stvarno izmišljam bez no, veze. sve da. moguće da je bila voda za početak, da je bila kišnica, da su pili iz nje. Znači, sve opcije su moguće. Meni je ono interesantno, kažem opet kao potpio lajke, sad dokumentara će taj moj izač, nadam se uskoro vezano za ovo što sam snimio u Južnoj Americi, ali ono, kad sam došao u Tivanaku, dakle, isto tako, e, jedan dosta ovako interesantan e, e, lokalitet koji nije dovoljno istražen, rekao bi, ne zna se previše o njemu. Ne zna se ni, e, ništa se, ne, ne zna se ni socioekonomski ustroj i ti kad je izgrađeno i ništa. Ali kad sam došao u tu takozvanu dvoranu Kraljeva, to ti je onako neka prostorija na otvorenom, gdje spušta se stepenica, dolazila monumentalno prilično. U sredini je jedan veliki totem te Tote me nevjerovatno podsjetio ovaj, na ovo što se vidio, što se pronašlo u okay, Quebecu to Dakle, totem, mora se za navodnicima, jer je ono što je ja. indijanski totem je povijest, recimo, povijest sela, povijest plemena. Pa. Dok je ovo nekakva količina nekakva veća količina antropomorskih oblika je koja su zaljepljeni druge, ja ne znam šta bi to uopće bilo. I to sam vidio tamo i u Tivanaku. Znači onda te lica vladara, 230 vladara, 180 ih je očuva, 188 čini mi se, je u tom u jednom oku, kvadratu između, okolo, omeđuje taj veliki totem. E, I te, ta lica su me podsjetila isto tako na lica koja se vidio gebek u Gebekl Tepevu, odnosno u Karahan Tepevu. Dosta ovako ne izgleda mi, nemojmo reći kaj pogledaš u tu glavu, ne izgleda bi kao nešto preljudski da bi ja sad rekao, e, u, ovo, ovo bi mogao biti ovaj, Petar Krešimir. Znači, ovo mi liči, ovo bi moglo biti nekako bukvalno više. Ne, znači, onako nekako opet pseudo ljudska lica, antropomorske oblici dosta slično. Ne kažu da ima veze, ne, nemam pojme ali ima veze, ali ja mo reći da mi je dosta onako interesantno upravo zato što se neke stvari tako olako nazivaju, znači naziva se nešto totemom koji nema veze nikakve sa totemom i onda oni uzimaju e, na Wikipediji šemu ok, totem je onda znači da je to povijest to tepe, a brate mili uopće nije totem, a, e, znači broj jedan krivo se to nazvao, i on je znao e, značenje tome po krivom nazivu kojeg se sam dao kužiš. Preusmjerio si značenje potpuno. Preusmjerio značenje ljudima energetski sad oni razmišljaju u krivom smjeru potpunosti. Ona naš. S druge strane, isto ti jedan pomorski oblici koji stvarno su uh, sofisticirani po svim tim tepejima. U Turskoj izgledaju brutalno, ima muzej u Urfi gdje se to u biti sve može vidjeti. Ovaj, e da to je interesantno to, u tom muzeju, osim tih oblika, osim tih statua koje su bizarne, jako sofisticirano izgledaju, to izgleda, izgleda super ne znam mi kao nekako ono, alat iz kamenog doba, izgleda prilično moderno. ogrlica brutalno izgledaju, znači to je, današnje ogrlice tako izgledaju. Super je ta, u prirodnoj veličini, ovaj, i e, e, ne, ne, ne čori, i ge like, u prirodnoj veličini, e, ovaj, prikaz, prikaz u koji ti uđeš, i onda ti kad uđeš unutra u tom muzeju, prirodnoj veličini ti vidiš da je taj stup 4-5 metara, znači to je tu glava, evo, evo, u kojoj što tiče perspektive, uopće da ja što je dogada. znači ti kad uđeš, da, da, da. Ta, kad uđeš tamo i kad vidiš ovaj, ono, kad jedan na jedan ovaj, u omjeru, kad, ja, kad vidiš koliko je to stupče, da, koliko je ta stela, kužiš, kako to izgleda, znači to, evo, u prilike u ovke visine ti izgleda samo taj stalak nekakav koji se popneš. Je, koja je navodno stolica za ljude, ako je to tek kakav teater ili što god svetište, gdje su ovi radne nekakve obrede, ti moraš u stvari doskoči gore popice, pa nije to tako nijednostavno. Možda su bili malo veći od nas ovaj. <laughs> možda su bili malo veći, možda to nije bilo uopće za penjanje, možda je unutra bila voda. Oni su prvo tvrdili da su ti te stupovi služe za kao nosači krova, pa kad su otkrili da nema krova, Onda su promijenili priču, možda je to bilo isto bazen sa vodom, kužiš mi možeš ne bilo šta je. pa zato to i sad govorim, znači sve moguće opcije. Neki kažu da je to, pošto ima, pronađeno je 18 različitih životinja u ova četiri stupa koja su tek otkopali, četiri kod Cezre, kružnice, pardon. Gebek je pronađeno 18 različitih životinja, da je to Novi Narka, nalazi se blizu Ararata, blizu Rajskog vrta, znači to je 40 km od vrta. Neke stvari prilično podsjećaju na Novi Noarku. Mislim, Noje naravno, po navodnicima, jel? Možda simbolički prikaz nekako. Simbolički kako? prikaz Novinarke. jer imaš puno različitih životinja, već, koja nisu sva sazvježa, znači nisu... A iz kojeg razdoblja je to? Ja, to je Svedev Gebe sve Gebegdo Tepe. Gebegdo Tepe i sad je Karahan Tepe, koji nešto drugačije izgleda, ali ima neke osnovne karakteristike ovoga, dakle. Ali pazite, glavu, ako je to staro, koliko smo rekli, 10, 12, tisuća godina? Koliko uh, dugo su oni morali uh, razvijati civilizaciju da bi došla do tog stupnja da može napraviti takve stvari. Znači, je civilizacija puno starija od toga. Pa to je kvaka o je kvaka Znači, nije to ono kao evo, sad mi smo se probudili, isklisali. Stru... Moraš imati kontinuitet pet tisuća godina da dođeš do toga da to možeš uh, dizati, da imaš takve izračune, da možeš Obstervati. Pa se sam ti danas neke ovaj, da, da, da. tepe, ovaj najstariji 10.400. godina pre Krista, koliko je izgleda lošije, znači da su se na tom i vježbali, ovaj, vjerovatno. Da, a ko zna još koliko ih i na kojima su se vježbali koji nisu nađeni? Mm. Koji su možda stari i dvije, tri, pet tisuća godina. Nije, znači. istina. Ili koliko, su, mene je ono što će promijeniti taj narativ je da kad pronađu te stali, sjedilačke gradove, a mislim da će to pronaći prije. Dakle, nekakav, evo, moja prepostavka je da će pronaći nekakav Čatal Hojuk manjih dimenzija. Ovaj, u nekoj određoj blizini Gebekli tepe, prije ili kasnije. Koji nije uništen, znači vjerojatno da, da, da. da, već je ne uništena. Ali pošto su tako pažljivo zakopavani, više manje. Pitanje je zašto zakopani? Zakopani. Zašto zakopani? Pa zbog poruke u boci, možda ne znam. Znači, nama? Da, zakopali su s materijalom koji je pomno odabran jer to je materijal jedini koji može sačuvati e, e, takve građanske, građanske, materijale pod zemljom tog vremena. Znači, e, pazilo se čim se zakopava. I zakopalo se tek 2000 godina nakon što se napravili prvi, kam, prvi ovi, malo je više 2200 godina nakon što su napravili prvi oblici na Što znači da je to 2200 godina e, u najmanju ruku bilo e, ovaj, vidljivo svakom ko prođe tamo. I to vidljivo u svom punom značaju, neko danas ono, posto. Da, da, da. Šta su oni nama htjeli poručiti? Pa nemam pojma, poru... pa vidi, ako je bio stvarno komet, ko ovi su nas slaže sa Hancockom. Mislim, komet je bio moguće da, da je bila kataklizma na globalnom nivou i htjeli su nam poručiti da nam se to može opet desiti. Moguće, to, je mi, da. to mi nije nešto što... Da. To mi je onako racionalno ja, objašnjenje kužiš. A... I jest, ali znaš šta, količina truda koji uloži da bi se poslala poruka, tu je već priča. Ali, jako... o, ako je magnituda, uništenja, civilizacije, da. bila na razini da oni nisu znali jesu jedini preživjeli, a imali su sofisticirana znanja od ranije, nije mi to nešto. Ovi ovaj, se sve, opet, vraćamo se sad opet u, o, na početak, sve ovisi o tom koliko su oni bili sofisticirani graditelji, je li to tih sedam od Znači, ako je neko došao, koji je bio arhitekt sa ogromnim znanjem, pa njemu nije to nekakav bio poduhvat. Nama da. se čini e, iz današnja perspektiva, ako su to bili neki nomadi, seljaci, neki slično, Ali ako je došao neki baja koji je, ono, ima i tekako znanje, pa da zna znači gdje se kataklizma preživi arhitekt, onaj poznati londonski arhitekt, pa vjerovatno bi, primitiv, primitiv, bi on primitiv, ljudima, vjerovatno kakva kuća, mislim da bi on ljudima sagradio ono, monumentalno zdanje neko s primitivnim ljudima. Mislim da ne bi to bio nekakav pretjeran problem. Ovaj, mo možda ma malo bi improvizirati građevinskim materijalom. Jasno, da, jel, a, ne, da, ali mislim da bi mogao sagraditi osnovnu piramidu. Ovaj. Stvarno Zna, mislim da. da bi mogao, nekakav sa takvim znanjem. A još da, si, da imao svoje nekakve radnike koji bi to mogli e, usmjeravati, brže raditi. Znaš, sve su opcije otvorene, mi stvarno ne znamo ko je to gradio. Mi sad nagađamo da je to... Možda e, ta civilizacija nije nestala nakon velikog pa možda civilizacija fragmentarno ostala, možda je Egipat ta civilizacija koja je ostala fragmentarna ako možda su nekakve u Amerikama. U, može u šumi. Može znaš. u šumi, da. A zašto šta je još zanimljivo? Kao, ako se dogodio potopi i potopio je te civilizacije koje su se nalazile uz obalu mora. Ovaj. Ali dobro, valjda su neki dijelovi civilizacije bili na višoj razini. mislim, i kod nas, ok, New York je na moru, Split je na moru i tako dalje, ali... Postoji i Švicarska koja nije pa na da, moru. Pa da, A to ti govore u u knjizi Hancock, znači... E, vjerojatno su postojale, ili B, ako nisu, onda su se dobro opekli pa su onda počeli graditi isključivo na planinama. Malo više ovaj. više Da, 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 da. Ako, ako, nisu, jer ono, opet se vraćamo na ono nešto. Ti ranije priča, izašli dokumentarca BBC-u e, kao korelacije, e, kao ti famozni sea people, koliko je njihov kontinuitet, koji su konačna faza razvoja morskih ljudi su feničani i onda kako su oni zapravo se razvijali kroz povesti i onda građevina na Malti kako toliko podsjećaju na građane na otocima u Portugalu, jesu li to prastavnici ovaj, ovih upravo Engleza, jel, ove megalitke, kutu, megalitke da, da. kulture u Engleskoj, znači Stonehenge, Young i sl. stvari, koje isto sada ne ulazim to, bi sad mogu isto pričati o tom sto godina, ja sam bio i tamo, ali ono, to je ti isto sad ono, rupa bez nadvaslom priča, ali kažem, ako su morski ljudi bili nekakva morska civilizacija, odnosno ako su civilizacije bile morskog tipa, E, što e, naravno da su gradili građevine uz samo more, jel. Ako su gradili građevine uz samo more, onda su dobro opekli i onda su promijenili ploču. Jel. Sve opcije su otvorene, kažem, to je sve što mi sad kažemo, tu može izgleda smiješno jer smo nabacali toliko stvari, ali Jasno. ko ti brani, svako može Jasno. svoju tezu izbaciti. Jel. Ja Ja da ne bi izvodio neke apsolutne interpretacije u smislu da kažeš evo ti je jedan kroz jedan, ovaj, ali... I špekuliranje o tome je ipak e, primamljivo, mm. ali činjenica je jest da je to nešto što su oni smatrali jako bitnim. Jer uložiti toliko količinu truda da sagradiš to, na primjer u Gebekli tepe ili šta, sam piramidu čovječe pa... Pazite, imaš u Egiptu te piramide koje koja je njihova svrha? Pa niko nema pojma. U nekom mm. utilitarnom smislu ta svrha vjerojatno ni ne postoji. Našao. Znam da postoje interpretacije da su to bile energetske istrukture. Da, da, to je ona, da, to je. Na to mi je nategnuto. Može, može biti, ali i nategnuto. Sve opcije su otvorene jer mislim da ima stvarno puno mogućnosti za... Jer kad neko gradi takvu monumentalnu građavinu, vjerovatno imao par ovaj, je sigurno ovaj, napravio iz dokolice jer je, iz dokolice, znači, bilo je jako, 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 jako važno. Kojuš, toliko količno truda ljude, ljudi i materijala, ne znam od ja čega sve ne čovječe uložiti znanja. I kriva perspektiva možda naša, mozak je, e, kako bi rekao, ovaj, e, zagađa, inficira našom kulturom, što je sasvim logično. I onda mi uopće ne znamo kakvi su e, bili motivi, e, šta je taj čovjek mislio kad je vidio zvijezda, recimo. Znači, Evo pojme. pa to ako, ako, nemaš pojmanje, a moguće da su imali apsolutno pojmanje, što je, mi ima sasvim logike. A ako su imali apsolutno pojmanje, mislili su možda je svemir kao takav e, bog što je opet vrlo vjerojatno sunce da je božanstvo, Mjesec, se je da to, to se to znamo već da. a možda, je, možda, su oni, možda su bili neki misli da je svemir bog znaš i onda ako je svemir bog onda je sve što vidiš na nebu zapravo interpretacija boga samoga jel? i onda ti u biti ideš radiš inter, prikaz samoga boga jer vidiš da se bog mijenja kroz vrijeme kužiš. i onda pokušava zabilježiti u vremenu i prostoru promjenu božanskog lica koje se mijenja kroz određeno vrijeme, s obzirom da se mijenja orbita, znaš i taj, reći, i onaj onih osi koji se mijenja. Da, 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 da. Znači sve su te opcije, mogu sad to sad, sad izmislim potpuno. Nisam razmišljao svoje teze, ali sad sve su opcije otvorene. Ja gledam što bi ja mislio da nemam nikakvo znanje, gledao bi svemir da ko nešto najbitnije. Jer ono, u krajem slučaju nebo nam je 50% onoga što vidimo oko sebe, ako ne i više cijelo vrijeme svaku noć gledaš mm, Pa češća. da, da. Jer nemaš ni svjetla, nemaš ničeg ja, pametnika za raditi Ali ipak, meni je fascinantna količina znanja koja je ugrađena u te... Ovaj, I čak i kod Henkoka se tvrdi da je, da je to u biti isto neka vrsta, pa ne znam, ili stelarnog observatorija ili nije ovaj, u Gebekli Tepe. da je to poruka kao boci zapravo. Da. Poruka obojaca vremenska kapsula, to su te dvije, to je to je zapravo Ali Isto, da je jako točno naslikana slika neba. Je, ovaj. je, to, je, ne, to, to, je, to, je definitivno, ima tu a, puno istine u tom što je on objavio. Znači prikaz zvijezdanog neba nad deset Tepeom de, de 10.800. -te godine i 9.600. kad napravi to. Može baba, opet rekla Štefica, može uzeti, ima, ima aplikacija na, internet, otvorit, uzet geolokaciju i roknet kako izgleda o nebo. Danas to stvarno jednostavno, dijete može. Da, i, I je bilo teško, ali ne jednostavno, da. I onda kad njima je bilo teško, nama jednostavno, onda ti tokom jednostavno možeš provjeriti ovaj, pa mislim da i Google ima servis svoj, zato. I onda ti možeš pogledat, staviš na geolokaciji, pogledat interaktivno zvijezdo nebo kako izgledalo iznad tebe i sam izvuć zaključke. I onda vidiš, to sam ja radio, ovaj, da vidim, jer me zanimalo kako izgleda i stvarno i ukoliko je interpretacija stvarno ima, ima tu, ima tu pravo. Mislim, jer to nije njihova, to nije tema od Grema Henku to tema, te, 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 to je teza od jednog Talijana sad se ovog kako se zove, Italijana i sveučilišta Ediborov, mm -hmm. i njemačkog sveučilišta, nisu to znači, nije, to je, nije Henkog sam ekstrapolirao. Se uklopio u... Nego on uklopio priču i on kaže da je to njihova teza. Znači to su, su učili, odbjena sveučilišta su, su radila te analize, zaključila su da... Ali opet, opet onaj moment gdje moraju priznat da je horoskop, Zodija, astrologija puno starije od ono što mi mislimo, to nisu napravili, a to je... Mislim, to onako ono što izvučeš kao zaključak. Da, da. A to su propustili, Mi, mislim da nije to smatrao bitnim ovaj u principu. E, nije smatrao bitnim, ali vrlo zanimljivo bitno, jer ona ti da. zapravo dolazi do toga da je astrologija naš najstariji običaj. A ako je nešto, naj, ako je nešto najstariji ljudski običaj, ovaj vrlo interesantno. Mislim, ja ne, ne vjerujem u astrologiju kao te, ta, A, Ne vjerujem astrologiju na dnevnoj bazi ove. Da, stana, da, da, ali ono ako je ovako, mislim, kažem, ako je ovako, nevezano za jel neko vjeru astrologiju ili ne, bitno je da su oni smatrali da zvijezdo nebo ima učinak na čovjekov život pra povijesti. A to je mi je značajno priču. Znači da to nije nastalo kao nekakav razvijena razvijena praznovjerje kasnijih civilizacija, nego da je to praveći prvi, prva stvar koja nam je pao napad, opet se vraćamo, ako je 50% neba koji svakodnevno vidimo, onda vjerujemo da to nebo utječe na, na život, ako je nebo, odnosno svemir, Bog, onda vjerovatno nam je to glavna stvar da te zvijezde imaju učin kako su sunce i mjesec toliko veliki i recimo i sunce i mjesec vidiš iz primarnih ovih iz prve ruke dokaza da utječu plivom osekom i svim da su ostalim, onda počne sumnjati i sve ostalo. I onda ti dajmo ja reći da je zapravo to kako bih rekao, promatranje neba jedna od prvih stvari koja je pala na pamet kad smo izašli iz pečine. A pita kad smo izašli iz pečine? To, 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 to sad tek normalno... Kako ko, ovaj, znači... Da, da, je, pa ovaj. to je vjerovatno kako ko. Kako ko, kako, ko ovaj, da, Jer, Pazi, oni, kažem, oni su tu imali ogromnu količinu znanja. Isto, isto vremen, imaš lovca skupljače, a imaš i ljude koji imaju opseg zemlje. Da, su da. su ga izračunali, čovječe. Da, ali, znaš šta, isto mi je to problem nekakav zna bit u arheologiji, to što e, neke stvari uzimaju onako kao 30.000 godina je trebalo za, ne znam, za ova. A brate Mile nekad se 10 200 godina da ti napravili pet kladinskog u nečemu kužiš možda smo da, mi možda smo tek uh, 14.000 godina prije Krista otkrili uh, uh, strukturalnu građevinu nekakvu sa strukturom uh -huh. sa temeljom i onda smo u 300 godina napravili 17 kramova. Nije mi to nešto nevjerovatno. Oni uzimaju da je to apsolutno nemoguće jer treba dugačko, dugačko vrijeme razvoja. A mi vidimo iz kvantnih skokova, iz naše neposredne prošlosti, da je vrijeme jako relativno. Kada Eureka moment dođe ovaj, bilo kome, ovaj, civilizacija nekom pojedincu, znači pojedinci su napravili kvantne skokove. Da Vinci sam napravio, Kako? doktor Mengele je napravio za medicinu svojim uh, uh, protuzakonitim ludostima. E, a kamo li da ne bi neko tko je imao neograničenu kontrolu mogao napraviti nešto tako preko noći. Jel? Znači da čak i nekakvi zlonamjerni pojedinci mogu napraviti čuda, a kamo li neki dobronamjerni pojedinci. Jel? Ali gledaj, znaš što je zanimljivo? E, što mi promatramo e, te stare civilizacije, prvo ne samo da su oni imali neke kao kontinuite koji je bio jako spori razvoj, znaš ono 0.1% godišnje itd. itd. Ali pitanje je i u kojem smjeru se razvijala neka civilizacija. Aj pokušaj zamisliti našu civilizaciju danas u kojem živimo da neja struje. Da, to je debaklojno. Debaklo. znači, ko zna u koje možda bi se razvijala u nekom drugom smjeru pa ono, bi si ono, izumio k, nešto drugo. Ovaj ono, steampunk, vjerovatno bi bio. Na primjer, ali gledaj, možda bi se izumilo nešto drugo, nešto što je nama potpuno nepoznato. No. Magnet. Mm. Na primjer, na primjer stvarno, ali činjenica da je struja izumljena. Ono je usmjereno cijelu civilizaciju u zadnjih 150 godina u samo jednom smjeru. Pa i to, manipulacija prirodnim silama koje mi radimo, ne znači nužno da su oni manipulirali svojim silama, možda su manipulirali zvukom. Na primjer, nečim drugim. Neće, samo da, zvuk, da zvukom ovadaš ovaj, na drugačiji način. Možda bi se prilično, kako, kako mi to nazivamo, primitivnim alatima mogao raditi nevjerojatne stvari, koje su nevjerojatne, a zapravo su jednostavne, jer ono mislim meni ako ovladaš sa frekvencijama, odnosno zvukom, vibracijama, zašto levitacija kamenja ne bila prilično moguća s nekakvim, ne prilično jadnim znanjima iz naše perspektive. Jer ti možeš, po danas ima ovih indijaca ovih kanala, Doktor DS naš ovaj, mm -hmm. youtuber, neke od tih stvari radi, indijici, rade onako neke prilično složene E, uređaje koje imamo evo, o, o, i oko sebe trenutno. Oni sa nekakvim najbizarnijim u rade da se stvarima rade takve stvari. Ono, znaš, pojednostavili su nekakve da, da, da. složene procese, možda ne tako sofisticiran način kako mi imamo ovdje, ali ja vam reći da nije pre loše kad, kad se to vidi kako je jednostavno izrađeno. Znači da, kaže samo ova, ova davanje nekim drugim, ne, nu, ne nužno ovim ovaj, elementarnim silama, nego silama prirode bi već bilo značajno, ovaj, promijenio cijelu priču. Mislim da, perspektiva je kriva, jednostavno. Ljevanje betona, brate mila, ako se neko ikad u povijesti čečanstva znao ljevat beton, uh, mogu je napraviti piramide, osnovno, znači to je već... Č... Kakva je vjerojatnost da, je, da su te piramide zapravo lijevani beton? Jer ja sam čuo teori čak da su nalazili tipa ljudske vlasi unutar ti blokova, kad su to Pa da, to su, ali, ovaj, da, to su Davidović uh, i to, ali čak nevezano, zataj organski materijal koji ćete uvijek usporiti, ono, zanimljuju su nekakve šarke. Pa i ono, imamo djedin svijeta neobjašnjive uh, nekakve uh, rupe koje bi sad naj... Evo ti vanakup u Mapunku mm -hmm. gdje sam bio, to je ono... Apsolutno nevjerojatno kako oni imaju... Znači oni imaju stije... Imaju uh, složene uh, oblike u granitu, znači ne znam što su oni to danas, to ne možeš bušiti borenima, nikakvim... Nevjerojato složeni oblici mm -hmm. koji bi bili nevjerovatno jednostavno objašnjivi kada je ljevan granit. a mislim, ljevan gravit, granit iz, zvuči... Ono, paranormalno doslovno, da. znaš. Jer možda nije bilo ovaj, ono, alkemijsko pretvaranje zla, metala, ili metala u zlato, nego alkemijsko pretvaranje granita, ovaj, ono granito granita u granit. Meni to nije nevjerojatno, znaš, mislim da je neko mogao lijevati beton, mislim, lijevati beton, lijevati kamen, da je našao neki način da ga pretvori u neku onako smjesu koja se možda može oblik. Pa vidi, Arthur C. Clarke to najbolje rekao, kažeš, magija je znanost koju trenutno još ovaj, ne možemo objasniti. Ne možemo objasniti. Da. Ili je, znači, ili, samo s dvije opcije, ili je totalni mambo džambo, ili je neobjašnjiva, trenutnom e, poimanjem neobjašnjiva znanost. Znači da ako, izključ, ako uzmeš u opciju, opciju, da nije mambo džambo, što nažalost znanstvenici e, e, kopijani plota tvrde, onda se prošire značajno ovaj, e, Jel? Mislim da sve opcije su moguće, čak ja ne znam je li to, je to bila nekakva levitacija pomoću zvuka, je li to bilo ljevan, ljevano, granit, beton, što god. Ali zašto ne? Ona? mislim, jer bi to, to, bi toliko promijenilo perspektivu i toliko bi diglo sofisticiranost nekakve civilizacije. Da mi to zapravo ne možemo znati. Jedini način kako, kako bi mi to mogli saznati je da dođe vanzemaljska civilizacija koja uvijes. ima, ne, koja ima potpuno drugačiju percepciju no. percepciju, prostor, vremena, svega. Znači, po, da im je matematika drugačija, da im je apsolutno sve fizika, da su im svi građaju materijal drugačiji, da jednostavno ono, upravljaju nekakav drugačiji način prirodnim elementima. Ako nas onda kad mi vidio da oni to mogu, onda bi počeo razmišljati, vidi, Aha. sve a sad, je, sad, je, stvarno sve moguće. Dok se to ne desi, ono, naravno, mislim, treba biti skeptičan. Ja sam zato da se bude skeptičan, ali sam zato da se bude širokih vidika, jer povijest znamo ste ukazala na to da <gled> dosta stvari je zapravo onaj čovjek se koji je otkrio atom se objesio, ne znam, zato što su mu se rugali ovaj, e, i, ta, i, tako dalje, ovaj, ima sad ti primjera, do, bezbroj, do, do. šta je radio Einstein u ovome, kako se zove, e, Boru, sprdojali su, ono, smijavali su ga zabranio u pristup konferencijama na kojima se Bor pri, pojavi, Anšten ne neće više nikad spavati u faksu, Jer kvanta fizika je mambo džambo, to je priča za malo djecu, vamo tamo i vidjeli smo onda sliku iz uh, Madrida sa konferenciji gdje su imali kisela i osmijeh je ovaj dokazao. Znači, takve neke stvari imaš, to je sad samo ono najpoznatije stvari. U dokumentarcima opjevana, vidjela sam sto puta, ali imaš takve ono, Tisuću put već viđeni stvari u prošlosti, zato mi je ta nekakva indoktrinacija, ok, što si ti rekao, sve postoji mogućnost, jedna opcija u postotku kolika je. Ako je 0,1%, a već je vjerovatno nešto znači 0,3% već. Damn, opcija. Da opcija. Ali sve šta, kako kako, meni, kako ja gledam na te stvari, recimo, e, ako uzimaš iz perspektive ovi ovaj nekakvi postavki koja je naša suvremena znanost, više materialistička, mm. više manje, jel? E, uzima kao jedini pristup, onda nijedna od ovih stvari ne bi trebala postojati. Keopsova piramida ne bi trebala postojati, gekli tepe ne bi trebali postojati, piramide u Latinskoj Americi ne bi trebali postojati. Znači ovi podvodni neki spomenici ne bi trebali postojati, a postoje. Pa da, ne bi trebalo postati, ali mislim da i oni bi najrađe da i ne postoje. Ono, ono, kao, šta mi jeneš kao sad tu? No, to je, znači, ti je taj, ne znam kako bi to nazvao, akademska arogancija gdje, ako nisu oni, ko djete kad mu igračka uzmeš, pa onda, ono, zabiješ mu gol pa odnesi loptu s igrališta kuće ili njegova. Ali se ne bi oni trebali njegovati radoznalost? Ja, ra, ali njegu, oni su stvarno njegu razvoznalo. Mislim, oni da se glupavi, tako priča, znam dosta znanstvenika e, s kojima sam i dobar, pa mi sad to glupo pričati, ali ono, oni, ajmo reći nekako, onako, se neće složiti, ali s e, nekakva ovaj, zajednička nit vodilja je da su apsolutno razvoznali dok na, ne naprave svoju genijalnu teoriju e, i onda ta genijalna teorija počne biti osporavana. Onda ona, ne diraj, ne Onda, dira onda vaj, su ne? jako agresivni, onako, jako su agresivni, drže se tog svoga ovaj, kopijani plota. Ne, ne nužno zbog novaca, ne nužno zbog novaca. Sad za, zadnje vrijeme zbog, zbog ovo što se događalo, se gleda isključivo da primaju pare, vamo tamo. Mislim da, da pare nisu glavni motiv. Nisu glavni motiv, definitivno, nego je glavni motiv da on bude, ajmo reći, bitan. Znači, znanost se, ospo, znanost se osporava, osim ako je moja znanost u pitanju, onda bi nekako najradije ne da sam ja u pravu i da je to neosporivo, Što je ok, ajde aj, razumijem nekakve ove egzaktne e, znanosti gdje stvarno teorija relativnosti to gdje bi stvarno potrgali samo daju ospore s druge strane daju ne ospore s druge strane ali u neegzaktnim znanostima kao što su povijest arheologija pa ekonomija mi je to ono apsurdno da si držiš ko pijan pote nečeg svoga a brate milu nije to tvoje a velike vjerojatnosti za, za života velika vjerojatnost za tvoju dogmatičnu teoriju osporiti neko velika vjerojatnost znači Pola je samo bilo koju znanost, nekakve formacije, u 30 godina se promijeni priča, ono, a kamoli li ne... A ti si guslao da je to to? to je, da je to to i to si predavao djeci i tako svašta nešto. Problem je što se zatvaranje tih vidika djece, to mi je najviše na smeta. Znači, nekakva i doktrinacija i ismijavanje svakog drugog mišljenja. Mislim, došli smo u vremena, opet, nezahvalan za znanost jer sad svako ima mišljenje, ali ja reći da su sami napravili situaciju takvu gdje sad može bilo ko osporavati bilo šta. Što je s jedne strane dobro, s jedne nije, ali bolje je tako nego da niko ne može osporavati ništa, osim ako nije ono... Ako nisi ovaj i ovaj, naš pravo biti izbornik, ako nisi izbornik i takve stvari kao što su ono... Sad mi svi trebali šutiti to, ono Mi bi trebali svi šutiti, ali to samo sebi ovaj autogol, dakle, ako svi šutimo, to postaje nebitno, nebitnim. Znači da niko ne priča o Gebekli Tepe na alternativan ili pravi način, kakav god, Gebekli Tepe bi bio 500 tarupa na svirali ljude bi bolo apsolutno briga. Znači znanstvenici si režu doslovno ljestve na kojima stoje. Ovaj, jer da nema ljudi, da nema država kojima je to bitno zbog ovog ili onog razloga. Kao Erdogan gura tepe jer je on turski nacionalista, a ukazuje na anatolsko podrijetlo dijela Turaka. Pa što ona što gura? Pa mora ima neke motive, pa brate, pa, bili, naravno, da nema nekakve motive, bio bi ko, kozaki, Havas, ovaj ja. bi njegov Jure, sad, ali, Koliko su to, to ono, utemeljeni motivi u smislu Brate mili, Turci su vjerojatno došli s kavka. Dobro, an Anatolski, taj e, Hapo Grupa ima 12% posto Anatoliji. I onda te brije, ja, e, Turci nije samo Turkijac, Turčin su, Turska nacija su svi Turci koji su ikad živjeli na području Turske i koji žive danas. I onda on kaže, to je Anatolski gen danas prisutan u 10% i to je stara, to je isto Turski kao i Turkijski. Znaš, to ti je njegova brija, ja Da, nismo mi došli iz brda, ovaj, mi smo bili tu. To je ti spika koji konas, da smo došli. Pristojeću Selama, da smo starosjedioci Iliri. I da... Iliri smo i došli. I došli smo, ovo, da, da, da to, to je i najvjerovatnije, nažalost. najvjerovatnije. obješano je Sigurno je tako, miliju, da. Ja bi se složio s tim, ali znaš, to je njegova briga nije. Kažem što se tog tiče, tu ima plusova i minusa u takvom pogledu. Ali opet, žališ se ovako, žališ se onako. Brate, mili Erdogan, kakav god, daje, daje tim. Arhe, arheolozima, da se istražuju školove i stvarno mu je vidiš da mu nije se isključio zbog nekih para, nego on promovira Tursku na taj način i otvara vrata svijetu preko toga. Šta pa, to je njegova motivacija. Mora neku motivaciju nekakav autoritativni vođa, jer ako je nema, ili bi zakopo to nazad, ili bi uništio zbog religije, ili bi, ne znam, ono, nešto treći, četvrto, peto. On da, mogu i zabraniti da se istražuje ili Mogu se zabranjivati, da, no, ne zanima me to uopće. To Pazi druge opcije, Turci nisu Anatolci, to je izmišljotina. Mi smo došli sa Azijski stepa, ne želim kopat ništa. To, to mi je još deset puta gore od ovoga. Pa, definitivno. Kužiš, da se ljudi žale zbog ovoga, pa čovjek bar... Kužiš, ali to ne ti nevaljati nikako, ne valjati nikako, da. mislim. Meni neko neki stavio, ja stavio turski megaliti, kao to turski, me dobro, megaliti turske, ovo je, ovo. Velike greške, evo, sorry. O. To je. Znaš, ali to je taj Džiro, ako užiš, on, e, pazi on je turski nacionalist, to gura zbog pa evo šta, sad, evo, šta ćemo sad napraviti? Pa evo. da, i meni bi bilo super da kod nas neki nacionalist dođe i počne istraživati one megalite po Dalmaciji, znači pa bio, Mexic... sam na bio sam bio na Aseriji, bio sam na pa jebote, tamo je smeće, nema nikoga ni istražiti. Neki ilirski nacionalist, na to pa Ilirski Ilirski je... nacionalist, na to, pa pa to je To mi baš volio, ono, znaš, ali je... to, ono, pa, ono, reka je, naravno da me, najčešće meksički indijanac u pozici predsjednika ili potovog indijanaca će da ovat pare na te ili na ostalo A, Bogu, ono. A kad je bijeli kongustador, baš ga zaboli briga, gradimo zgrade. Pusti ne diraj u to. Da, da, ono, gradimo zgrade, pa to je sasvim kužiš legitimno, mislim, to uvijek će to tako biti. Mora biti nekakav razlog nekog iskopavanja, jer nismo više u zlatnoj eri ovaj, antropologa, arkeologa, gdje oni to rade, ne znam, to to, eh, prodaju kuću u Njemačkoj, neka ona gospođa, i, da bi otkopala na skalinije kužiš? Da, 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 ili ovaj što je troju, ovaj, imaju bogatu ženu. Ovaj. E, pa to, da, to su prošlost ta vremena. Znači. Ovaj. su ta vremena danas, većinom da, su suprotno tog danas, prodaju piramidu da bi sad sa kuću. Ne? <laughs> <laughs> A daj mi reci, ovaj, koji ti od tih, eh, recimo, arheološki nalaza najintrigantniji, ono koji baš je, kao ne bi trebao postojati? Jebate. Pa to je GBG tepe, šta ge to mi je, je onako je, definitivno, jer ovo sve ostalo, mislim, sve ostalo ima e, civilizacijski, kulturoški ili nekakav ono, ajmo reći, vremenski kontekst, gdje tepe, šaka u zube, baš zube, ona, To nije ni u oko, nego baš u zube, ove. to je da, da, ne, da, da, ne vidiš, nego da doslovno da se, da padneš pa se razbudiš, razmišljaš o tome, znači da, Mislim, tepe, ti tepe i generalno sam tepe, a ko, ko zna koliko da. Je. Znači, za smo posle novu civilizaciju bez ikakvog kulturološkog konteksta koja prethodi na zbiljnjoj sljedećoj civilizaciji 5000 godina. Znači, to je, ako to nije, Evo reka moment, ne znam što je. Znači, mislim da od toga bolje ne može, osim ako ne bismo otkrili da su neki već poznati lokaliteti, poput Ivanaku, ali sad karikiram nekog drugoga, puno stariji nego što jesu, onda bi to isto izmijenilo i njima vremenski kontekst. Kod ovog je idealno bilo što je zakopano. Jer da je bilo otkopano, već bi oni to ukalupili u svoje priče, ovakav je bilo zakopano, nema nikakav manarski prostor, znači doslovno su bili na gotovom činu i to je fenomenalno. Sad je... Iskočilo je, evo ga, tu je to. Ona. <laughs> I to je, to je, to je i ne može da se praviti da, to ne, da toga nema. Da, ovaj. da vidiš što misliš, kakva je šansa da se opet dogodi neka apokalipsa? Ako se dogodila apokalipsa, kao što tvrdi Graham Hancock, pa ja sam čak sklon toj teoriji da se dogodila. Da, ja sam isto. Pa mi je da u toj poruka obovaci teoriji da su oni ekstrapolirali, polirali, polirali ovaj... Učenu ne, riječ, da, okay. da, da, ali ne, ne, ta riječ je idealna zato što ne znam koje bi drugačije uzela, bi drugo Znam, uzrao. da. Ova baš, e, ono, baš ima smisla, i zato se je više riječ, pa ima, ima smisla, ovaj. E, u biti, otkrili su da jedan od tih stupova e, pokazuje zvijezdo nebo, odnosno pokazuje taj moment blizak precesije ekvinocija. E, koji su oni vjerovali da očito izaziva komete, a možda i ne zaziva, a koji se događa između 1960. i 1040, Dakle, to je ono Age of Aquarius u ovome e, musicalu, dakle, prelazak u doba vodenjaka, da na jednom od tih stupova, ne mogu kako se zove, e, da na jednom od tih stupova ti upravo ukazuje na budu, budućnost, dakle, zato, onaj, zato se zove poruka u boci, nije samo da. poruka, nego i vremenska kapsula, dakle, na jednom stupu pokazuje nešto što će se dogoditi u budućnosti. Te poruka je nama doslovno znači. znači, da bi se to isto moglo desiti na doba, prelazak, prelazak u doba vodenjaka, koje je možda se već i dogodio, to se trebalo 21.12.2020 dogoditi, ali možda je, možda i nije nebitno, ali to ne znači nužno da će se dogoditi kataklizma možda se njima dogodila pa je korelirala sa ti korelirala sa prava sa polibaba prav viš da me to tamo tamo la sam riječi da, <laughs> da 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 da, da, da. Ali nije ne te su riječi sve dobro koji ovaj. kako je koja je riječ za korelirati po korelirati kuš ja ja jednostavno izbjegavam ti koristiti ove strane riječi ako ne moram Stvarno, jer je piše, kad pišem, nema, nema kad pišem, izbjegavam, a ovo su mi riječi koje ne, ekstrapolacija mi je super riječ jer je onako više više funkcija u jednoj riječi koju želiš yep. radi, moraš raditi nekakav, to je složen proces ovaj, povezivanja. su suodnos? Da, da, suodnos je, korelacija, suodnos, da. Ali odnositi korelirati, ja. suodnositi, ali suodnositi mi je apsurdna riječ. Ba, to, da, niko, ovo, to niko, da. ne koristi. aj ovaj, da. Evo, neka korelirati. Da, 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 Ja sam dosta te riječi isfiltrirao ovaj, kroz pisanje. točno znam koje trebam, pa se te nisam morao. Da, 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 da. i uglavnom, da, ovaj, vidjet ćemo. Ne, znači da će kome to Ovaj. Mislim, ali ovaj, postoji opasnost. Znači, oni su projicirali na današnje vrijeme da postoji neka opasnost koja bi mogla doći. Da, da, jer ja se događa, i... očigledno se događa eh, s obzirom procesija, ekvinocija, ne je samo... E, položaj zvijezdnog neba u odnosu na zemlju, nego polažaj zemlje u odnosu na zvijezdnog neba. To prijev prijevodu znači da se zemlja nalazi u relativno sličnom omjeru sa sunčanim sustavom i s nekim drugim sustavima u blizini. Što znači da možda uđemo nekakav, to oni u knjizi isto govore, da uđemo nekakav ona, roj kometa ili tako nešto mm. možda u ovo vrijeme. A možda i ne s obzir se, ako zemlja nije ravna ploča, a okrećemo ovaj, u velikoj brzini oko centra galaksije, onda možda ta roj kometa je u nekom prostoru vremenu koje se više neće ponoviti, s obzirom da smo ga zaobišli. A oni su vjero, oni nisu znali da postoji središte galaksije, a možda su i to znali, ako su to znali, onda kud kojim ili moji znači ono to... Da, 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 Sve opcije su moguće, znaš. A vidi... Znaš, zašto je razmak 12.000 godina između toga? Mm, ako se dogodila... Mm. Dogodio Dogodi mm. udar kometa tada, prije 12.000 godina, i oni su ova, ekstrapolirali da će se dogoditi danas, Znači, razmak je 12.000 godina. A to ti je 12.000 godina, to ti je ono 26.000. Oh, 26 to je polovica od ciklusa Platonove godine. To, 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 da, da. Sad što to znači, je, pojma nema. Mislim, to su oni pisali u ovoj knjiži Bogova na 31. stranica. E, Kako se on zove? Andrew Collins je to pisao u mm -hmm. svojoj knjizi isto. E, je to isto, je li nije, nemam pojma. Mislim, mo, mogu ono sad Neće ni ništa je dobro napisano u toj knjizi, pa sad ne mogu ni predniti koja riječ. A ja sam ste... čitao, ali znaš šta, pravo te kažem, slabo se razumijem sad u astronomiju. Pa... Ja, ja se ne razumijem ni u astronomiju, a u astrologiju tek. Pa onda, znaš, ono što, ono ukren... što bih ja rekao, a oni nisu, jer žele biti mainstream znanstvenici, je da ako astrologija je astrologija toliko bitna, pa i u 7000 godina je kontinuitet veže duže nego što smo mislili, možda trebaju uzeti astrološke obrase i njih ubacuje jednadžbu jer ono brate mili ako su oni što astrologiju možda ta astrologija a ne mora znati da je to točno što je a možda ova današnja astrologija ima veze s tadašnjom, pošto je kontinuitet i ne moramo mi vjerovati bitno da su oni vjerovali u to i trebamo izvući neke zaključke stoga što ovaj nije napravio u knjizi ni jedan ni drugi jel Šta, boje se izvući Pa, ili nisu, ne bave se s time, pa im nije palo na pamet. Ne kažem sad ono, kao ne žele ispast ovaj, pseudoznanstvenici, nego može čovjeku, stvarno, atrologija nije ni na kraj pameti, ovaj, pa i uopće nije uzeo ovaj, u obzir. Jer da. to mora biti, ako je sam lokalitet više stvari u jednom, moguće da je ovdje više stvari povezano u jednom. Jer ta, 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 tako to obično i bude. Mislim, kad čitaš po uha, recimo od Maja, ti vidiš koliko je majanska astrologija i čita njihova kozmologija, koliko je iznimno bitna za građanje, izgradnju piramida, kompleksa, za onu njihovu igru, koliko je bitna. Znači, apsolutno je bitna. I onda ti kad to izbaciš iz jednadžbe, imaš to upitnika više nego što bi trebao imati. Naravno da je problem vjerova da je astrologija, odnosno horoskop iz 2000. godine prije Krista isti kao onaj 9000. godine. Moguće da nije, a moguće da je, jer ako je, su simboli slični, Možda su neke druge stvari slične. Ovo sad ja govorim čisto puka, jasne, hipoteza, jasne, jasne. Da, da, da. ali treba uvažiti to ono, kao nekakvu opciju. Ja. Znaš ono, ako vjeruješ da svi narodi imali veliki potop, jer imaš 30 legend u velikom potopu koji je jako sličan jedan na drugu, onda je možda treba uzeti isto sa astrologijom, možda je astrologija arhetipna ljudska e, Ako je svugdje po svijetu različita ono. Kuću. Da, ima slične ili iste simbole, možda su slične i ove klasične obraci, natalne karte. Treba uzeti astrologa, nek' uh, prouči te stela i napravi svoju. Mislim, mi sad to sad pričam, vjerojatno... Ne, ne, bilo bi mi to na internetu, vjerojatno kad bi guljali. Vjerojatno, neki astrolog to i radi. Ma, vjerojatno, sigurno, nisam, nisam googlao ovaj, Googla jer da, nije, nešto mi je zanimalo, ali... A meni je to jedna nepoznanica velika, pa ono, ne želim, znaš, sad... Ja dođem i čitam, na primjer, ja, e, sve to i onda kad počnem o zvijezdama, ne mogu pratiti više. Koji še, mm. Jednostavno, jer šta, šta meni znači kao zvijezda Sirius, pa, ne znam, svi ti su tipa Gebekli Tepe da okrenu prema zvijezdi Sirius, pa iz zvijezdja Sirius će doći nešto. Nemam pojma čovjek. Vidi, ali dobro, za početak Gebekli Tepe je nastao u vremenu kad je se rodila zvijezda Sirius, znači prvi put se pojavila zvijezda na A pošto je najsjajnija, to je ta otok Talijana kojeg se ne mogu sjetiti kako mm -hmm. se zove, ovaj, njegova teza je da je to spomenik zvijezde Sirius. rađen zvijezde Sirius, mm -hmm. zašto je ono pojavilo se nešto novo, i to je novo, na ne, bude nebo je najsjajnije daleko kužiš iza sunca i mjeseca. Ja. Ono se ti počneš razmišljati što bi to moglo biti. Ono. Da. A nešto čega sam se sjetio. Prije dok sam znao čituckati te neke biblijske tekstove, onda sam stalno nailazio nekakve obračune e, kršćana sa zvijezdoznancima, ako, ako si ikada dobra, je, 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 kako ne. I me, meni to je bilo potpuno, kako, kako, znaš, nisam znao ništa o tome, kako, kako mi mm. zvijezdoznanci, kako, šta a u biti je to velika ideološka kavga bila prije 2000 godina. Znači, su ti stelarni kultovi bili posvuda na bliskom istoku, šta ja znam, ko danas komunija, pa, je, šta ja znam. Ale. Nemam pojma, je vjerojatno su... Uh, puno starije od kričanstva, to ti, ono, kao, uvijek stari, napadaš, da. pa ti uvijek napadaš starije religije, napadaš. Tako je. Novije, kako kada, novije ne smatraš prijetnjom ve, duže vrijeme dok ne postanu prejake. Ali starije već idu napadaš ovaj, brutalno i Da, i da, kažem, i meni bilo zanimljivo, Nis, tada to nisam povezivao s ničim mm. i sad sam se sjetio kad sam čitao Henkoka kao zvijezdoznanci. Aha, čekaj čovječe, pa oni u Bibliji stalno kavgaju sa zvijezdoznancima. Je, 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 da. Što znači da je to bila vrlo, vrlo raširena praksa nekakvih mm. promatranja zvijezda. Sad, isto to bili iz naše perspektive astronomi ili astrolozi, ovaj, to mislim da je čak niti bitno to Nije bo. ni bitno, ja mislim da su bili jedno i drugo. Jedno i drugo, Da je to bilo, ovaj, astronomija je bilo, Znanstvena stvar, a astrologija je bila religijska stvar vezana uz znanstvena. Ili stvar zna, interpretacija da. nekakvih ono... Jer nečega. s tim dobivaš mogućnost da nekom drugom utječeš ti na život, da si bitan. Jel, to ti je ono kao u kršćanstvu. Uh, jedno je, kako bih rekao, interpretacija, ono što se dogodilo u a drugo je ono što tebi daje pravo moći da si ti poslanik Isusa Krista, uh, ili ako si biskup, nadbiskup, kardinal, papa, ili ako si svećenik da se ti praviš nekakav med i duha svetoga na planeti Zemlje. Znači, tebi daje ovo. Ovo je jedno, religijska komponenta, a ovo je drugo. Znanstvena komponenta proučavanje Biblije, a religijska komponenta je ovo. I sad bi možemo naravno sumnjati, ali svećenik, duha svetoga, ali nije, to je ovaj... <laughs> ajmo reći podložno, ovaj, raspravi. Ima li papa, kao što piše, ovaj, ne samo, samo ovaj, u Svetim spisima, nego i, mislim, i u ovim zakonima, da ima, konstan, da ima stalni ovaj kontakt sa duhom svetim. E, možemo vjerovati, ne moramo vjerovati, da je njegova svaka odluka ispravna, jer se u odluku pape ne sumnja, pošto su to pravičke odluke vođene duhom svetim. Kažem, a ono s druge strane možemo o interpretaciju Biblije raspravljati s njim, preposljedan kao i sa kozmologom, kao, ovim astronomom, interpretaciju zvijezda. S njim to možeš raspraviti, ali pravati al, mi da s astronomom u to vrijeme zvijezdodancem raspraš o astrologiji, nisam baš siguran da je dobro proveo, znaš. Ne bi sigurno. Da, ali ne bi, bi mogao koji sa svećenikom pričati o Bibliji aj ovaj, to, i da, o zvijezdama, da, da, to bi ti dopustio. Ovaj, da, da, da. da. Ne mi reći, misliš, smo li mi sljedeća izgubljena civilizacije? Znači, jesu li ti ciklusi destrukcije neminovne? I je li jedini spas od nekog potencijalnog kometa dugoročno gleda za našu civilizaciju? da se preselimo negdje u svemir, u neko sigurnije mjesto. Gledao sam, znaš šta, gledao baš Randalla Carsona i henkoka mislim da je to koji je Joe Rogana, i da je Randall Carlson ustvrdio da se mi moramo hitno odseliti jer smo kao ustreljani. Da, pa, meti, pa u Opcija A to, a vidi, ako već imamo nekakvu mogućnost da selimo i ovaj, terraformiramo druge planete, onda imamo opciju da uništimo nebeska tijela koja nam prijete, jel? Što su već i počeli raditi, ovaj, ako je vjerovat ovom što se do, što objavljuju da. moguće vjerovatno da je da. onda mislim da to nije ne bi vidi napraviću neka kampanja ne štiti ne a, sve ovisi kako će nas zahvatiti vidi imali smo dosta sreće sad već neko vrijeme da. A, ovisi kako će nas pogoditi nešto znači što je to je veliko Al, pitanje znači to ako se e, u civilizaciji u jednom ciklusu ne razvije dovoljno da se može obraniti da je neki komet prilikasnije razvali. Sad mm. je hoćemo li se mi uspjeti E, postići taj kvantni skok kao recimo zadnjih 100-200 godina, da možemo, šta znam, možemo nekim nuklearnim oružjem ili nekim vragom ovaj, eliminirati neki komet. Mm. Šta, ako smo ostali na razini 19. stoljeća, dođe komet, poklopi do i Da, da, aha, znaš što je ono, da. imate još 20.000 godina iznova. Treba imati sreću, da, treba imati sreću. Pa to ti kažem, čini mi se da je, da je jako postovala stara neka civilizacija da su razlogovala drevna apokalipsa i uništila je sumnjeno da je ona razmišljala da će uništiti nebesko tijelo. Preposljedno da je ona mislila da bi jednog dana mogla otići među zvijezde, jel? I onda je se samo naprasno prekinuo taj san njezino ovaj. I da smo mi sad tu puno, a, bli, mislimo da smo puno bliži tome i puno smo onako, ja reći, samo dopadniji vezano za takve stvari. A ono, ako nešto nešto može povijest tako nešto naučiti je da se stalo ponavlja i da su samo nekakve faze razvoja, kvanti koliko i drugačije, ali zapravo imamo sve iste ovaj, elemente. Meni će više biti interesantno ako dođe vanzemaljska civilizacija, jer onda mi proučavamo sami sebe i gubimo se u tom proučavanju. Ne vjerujemo sami svojim tragovima koje smo zapisali šta će tek biti ako dođe vanzemaljci koji su potpuno drugačiji uopće u bilo kakvom poimanju svemira i bilo poimanju svijeta oko sebe od nas. Pa ja ne znam šta kako, to bit će, bit će veliki problema. Pa neki bi to ne bi preživjeli vjerojatno, ono. Biće vrlo zanimljivo, da. Biće da. vrlo zanimljivo jer ono, dovoljno da se, ako je teorija evolucije iola točna, da se vanzemanska civilizacija razvila iz neke druge ovaj, prirodne vrste, onda bi imala poslije drugačiji pojma, pojma svijeta, jezika. Definitivno. I to ja ne znam kako bi završilo, da. Jer ono, vidi, ako mi da, danas, ja, ja sam ono, apsolutno za jedan mes, ali ako mi da danas koljemo sve oko sebe i to smatramo normalno i veselimo se, zašto oni ne bi Masakrirali nas, kupali su našu krvi kao reptili. Pa da, ono, kao nebitni sličak. I ono, kao, kakve veze, kao, može to nama strašno, njima je to dobra njima nije zabava. Ono, da. Njima je to dobra zabava, komad svakodnevice, jer ono, možda od nas napravio krvavice čvarke. <laughs> ovaj, da. Loša perspektiva ima. Loša perspektiva, ali ne, sve opcije su to, ne. e, Nije nemoguće, nije nemoguće. Da, da da se jave, da se pojave bogomoljke danas kide onako jedu na glave. <laughs> <laughs> jedu na glave i telepatski prije ovaj, glave. Upute nam ovako, misao da smo fina hrana. <laughs> <Da. laughs> znamo ono. Da, da, da. Da. Dobro, evo, mislim da smo iscrpili ovu temu, ovaj, ali, evo, hvala na gostovanju. Hvala potpustu. tebi, evo, drago mi da je 50. jubilarni. Moć se vidimo ga. za još neke. se. Napiš knjigu, jevi ga. Ovaj. Hoću, moram, da. Da molim, čari to. Da, da, da. da, da, da. <laughs> o, fajn. Aj, živim. Evo, hvala ti i vama cijeni gledatelji, hvala što ste nas pratili ova dva sata. Pa se vidimo uskoro. Bang!